Poštovane dame i gospodo, uvaženi gosti, dobar vam dan. Dobrodošli na konferenciju Hrvatska obrambena industrija kao izvozni brend. Na početku, u ime organizatora, zahvaljujem vam što ste se okupili u ovako velikom broju. Nadamo se da će konferencija zadovoljiti vaše očekivanja. Odmah na početku pozivam glavnog urednika Jutarnjeg lista, gospodina Gorana Ogurlića, da vas pozdravi u ime organizatora. Poštovane dame i gospodo, dopustite mi na početku današnjeg događaja da pozdravim predsjednika Vlade Republike Hrvatske, gospodina Andreja Plenkovića, potpredsjednika Vlade i ministra obrane, gospodina Damira Krstičevića, ministra unutarnjih poslova, gospodina Davora Božinovića, zamjenika načelnika glavnog stožera oružanih snaga, generala pukovnika Dragu Matanovića, bivšeg predsjednika Vlade Republike Hrvatske, gospodina Franju Gregorića, dosadašnji ministre obrane i načelnike glavnog stožera oružanih snaga Republike Hrvatske, direktora agencije Alan, gospodina Ivicu Nekića, sve generale danas prisutne ovdje, kao i predstavnike diplomatskog zbora akreditirane u Republici Hrvatskoj i sve vas, naše drage goste, koji ste danas se odazvali našem pozivu na konferenciju Hrvatska obrambena industrija kao izvozni brend. Povod za ovu konferenciju dogodio se jučer u poslijepodnevnim satima kada je iz Hrvatske ispraćen prvi kontingent Hrvatske vojske za Afganistan kompletno opremljen hrvatskim naoružanjem i opremom. Kada nam je potpredsjednik Vlade i ministar obrane Damir Krstičević u jednom nevezanom razgovoru prije 3 mjeseca otkrio da će se to dogoditi, odlučili smo organizirati ovu konferenciju kako bi posebno naglasili taj događaj, objasnili kako je do toga došlo i koliko je to bio kompliciran i zahtjevan proces, ali i dati uvid u perspektivu obrambene industrije u Hrvatskoj. Veliki odaziv na ovu konferenciju dokaz je koliko i u Hrvatskoj i inozemstvu postoji svijest o obrambenoj industriji kao jednom od mogućih pokretača razvoja hrvatske industrije i gospodarstva. Ovih dana puno se puta moglo čuti kako je hrvatska obrambena industrija lani izvezla proizvode u vrijednosti od 224 milijuna eura i očito je da tu Hrvatska ima prostora za rast i razvoj. U filmu koji smo vidjeli malo prije, vidi se da proizvodi hrvatske obrambene industrije su i naoružanje, ali i odjeća, obuća, proizvodi iz IT sektora, ali i iz prehrambene industrije, farmaceutskih proizvoda itd. Da bi stekli uvid šta se događa u našem okruženju i koji su trendovi u svijetu, danas ćete čuti prezentacije naših uglednih predavača koji će predstaviti situaciju i perspektive obrambene industrije u Hrvatskoj, Europskoj uniji, iskustva Izraela i NATO saveza. Jutarnji list i izdavač Hanza Media kao vodeći medijski izdavači svjesni smo naše društvene uloge i želimo ovakvim događajima povezivati, stvarati platforme za društveni dijalog i razvijati svijest o onim segmentima društva koji mogu donijeti prosperitet i razvoj cijelom društvu. Stoga se posebno zahvaljujemo Ministarstvu obrane i Agenciji Alan te svim sudionicima današnjih predavanja i panela što su nam pružili priliku i pomogli organizaciji ove konferencije. Hvala vam i želim vam ugodan dan. Gospodine Ogurliću, hvala vam. Riječ na početku predajem predsjedniku Vlade Republike Hrvatske, gospodinu Andreju Plenkoviću. Izvolite. Dobar dan, sve vas lijepo pozdravljam, cijenjeni organizatori, predstavnici Hanza Medije, Jutarnjeg lista, cijenjeni predstavnici Ministarstva obrane kao suorganizatori ove konferencije, poštovani potpredsjedniče Vlade, Damire, poštovani ministre unutarnjih poslova, poštovani načelniče glavnog stožera, čelnici hrvatskih obavještajnih službi, časnici, diplomati, svi zainteresirani koji ste danas na ovoj važnoj konferenciji Hrvatska obrambena industrija kao izvozni brend. Prije svega mi je drago da je kontekst ove konferencije povezan sa jučerašnjim ispraćajem našeg kontingenta u Afganistan u cijelosti opremljenim opremom od hrvatskih proizvođača. Ta simbolika je na neki način i nametnula tajming ove konferencije i jednu snažnu poruku i zadovoljstva, a isto tako i signal zahvale svima vama
koji pridonosite moderno i suvremeno opremljenim hrvatskim oružanim snagama. U prvoj polovici 2017. godine hrvatsko gospodarstvo zabilježilo je znatan rast. Tom je rastu u velikoj mjeri pridonio izvoz koji je porastao za 17,4%. Ta činjenica nas ohrabruje i osobito potiče i u obrambenoj industriji, gdje ona u kontekstu ukupne hrvatske industrije predstavlja relativno mali dio, ali je rast izvoza u tom segmentu bitno povećan. To je bilo moguće zbog vašeg rada, kontinuiranog unapređivanja i entuzijazma, na čemu vam čestitam, jer to su uspjesi koji nas ohrabruju za budućnost. Važnost obrambene industrije leži prije svega u njenoj dodanoj vrijednosti koja se proteže u različite segmente društva i gospodarstva. Sposobnost da se na europskom i svjetskom tržištu natječemo s drugima zahtjeva stalno ulaganje u nova znanja i tehnologije. Zbog toga je razvoj hrvatske obrambene industrije neodvojivo povezan s razvojem hrvatske znanosti, tehnologije i inovacija. To znači da razvoj zahtjeva značajna ulaganja, ne samo u proizvodne pogone, nego prije svega u ljude. I u tom području je najpotrebnija sinergija djelovanja države i privatnog sektora. Obrambena industrija potiče cijeli niz gospodarskih aktivnosti potaknutih novim znanjima i tehnologijama, kao i napore na polju istraživanja i razvoja. U tom kontekstu ona ima potencijal postati jedan od zamašnjaka još snažnijeg gospodarskog i tehnološkog razvoja Hrvatske. Obrambena industrija je također važna kao jedan od temeljnih čimbenika naše nacionalne sigurnosti i oživotvorenja nove strategije nacionalne sigurnosti koju smo usvojili u Hrvatskom saboru prije nešto manje od 2 mjeseca, nakon punih 15 godina i time osuvremenili i razjasnili i prijetnje i ugroze, ali i načine kako da se suočavamo sa globalnim, europskim i regionalnim sigurnosnim izazovima. Što više, možemo sami proizvesti za naše oružane snage, to smo manje ovisni o kretanjima na globalnoj sceni i krizama s kojima je svijet u ovom trenutku suočen. Zahvaljujući kontinuiranom ulaganju u resurse i znanja u tom području, hrvatska obrambena industrija osigurava spremnost naših oružanih snaga. Hrvatska će nastaviti poticati daljnji rast i pružati potporu obrambenoj industriji promicanjem naših proizvoda i potporom hrvatskim poduzetnicima u tom segmentu pri izlasku na nova tržišta. Istodobno, sama industrija mora nastaviti s ulaganjem u znanja i razvoj novih tehnologija kako bi bila kompetitivna na domaćem, europskom i globalnom tržištu. Značajno smo, kao što znate, podignuli izdvajanja za obranu već u proračunu za ovu 2017. Sa istim trendom nastavljamo i za 2018. Donijeli smo određene strateške odluke o sposobnosti hrvatskih oružanih snaga, pritom mislim i na zrakoplovstvo, a sve u skladu sa financijskim mogućnostima, budući da ćemo nastaviti odgovorno ulagati u obranu svjesni globalnih okolnosti. Promjene u sigurnosnom okružju zahtijevaju pojačana ulaganja na europskoj razini, ali i daljnja ulaganja za razvoj transatlantskih odnosa. Hrvatsko članstvo u EU i NATO-u donijelo je nove prilike za hrvatsku industriju, kao što je donijelo i određene obveze glede ulaganja u obranu. Posebno skrećem pozornost na činjenicu da je EU u prvoj godini provedbe globalne strategije vanjske i obrambene politike, koja je usvojena, kao što znate, u lipnju 2016. godine, naglasak stavila na jačanje zajedničke sigurnosne i obrambene politike, te vidljivost i sposobnost Europe kao globalnog sigurnosnog dionika i s tim u vezi predvidjela značajno jačanje svojih obrambenih kapaciteta. Stoga je 2016. donesen Europski akcijski plan obrane, kojim se utvrđuju mjere za postizanje bolje suradnje u području europske obrane i poticanje konkurentnosti europske obrambene industrije. Cilj akcijskog plana je postići da europska obrambena tehnološka i industrijska baza u potpunosti odgovori na trenutačne i buduće potrebe Europe u pogledu sigurnosti i obrane. Stoga je Europsko vijeće, na kojem osobno sudjelujem, pozdravilo ovu inicijativu, a komisija je pozvana da izradi odgovarajuće prijedloge. Jedan od tih prijedloga je i akcijski plan
obrane te uspostava Europskog fonda za obranu radi poticanja ulaganja u zajednička istraživanja i zajednički razvoj opreme i tehnologija u području obrane. U lipnju ove godine predstavljena je uredba o uspostavi Europskog programa industrijskog razvoja u području obrane s ciljem jačanja konkurentnosti i inovacijske sposobnosti obrambene industrije. Program je povezan i sa zajedničkom izjavom Europske unije i NATO-a iz srpnja 2016. a predloženi proračun iznosi 500 milijuna eura. Hrvatska kao članica Europske unije i NATO-a ovom procesu daje podršku, istodobno se zalažući za komplementarnost u razvoju obrambenih kapaciteta. Imamo samo jednu vojsku i ne namjeravamo razvijati dvije garniture naših obrambenih snaga. Nadalje, želimo da proces razvoja europskih obrambenih sposobnosti i dalje vode države članice, primarno, ali vodeći računa o komplementarnosti naših snaga i naše opreme. Europska komisija se u sklopu napora za jačanje Europske unije kao sigurnosne i obrambene unije zalaže za sustavnu obrambenu suradnju i integraciju, a to zahtjeva istinsko zajedničko tržište na polju obrane. U tom kontekstu nužno je ohrabrivati industrijsko natjecanje, omogućavanje prekograničnog pristupa manjih industrija u sklopu opskrbnog lanca, specijalizaciju, ekonomiju razmjera za dobavljače, optimiziranje proizvodnih kapaciteta, smanjivanje troškova proizvodnje i osiguranje sigurnosti opskrbe. Zajedničko europsko tržište također bi poticalo istraživanje i nastajanje start-upova u svrhu razvoja ključnih tehnologija koje Europa treba za suočavanje s aktualnim sigurnosnim prijetnjama. Hrvatska obrambena industrija mora biti u tijeku s projektima poput stalne strukturirane suradnje i Europskog obrambenog fonda te u tijesnom kontaktu i interakciji sa Europskom obrambenom agencijom. Stoga vas potičem da pratite te projekte, uspostavljate suradnju s obrambenim industrijama drugih članica i natječete se na zajedničkom europskom tržištu. Hrvatska vlada će sa svoje strane brinuti da hrvatska obrambena industrija i njena mala i srednja poduzeća ne budu u nepovoljnom položaju u kontekstu provedbe europskih projekata. Želimo na skupovima poput ovoga poslušnuti vaš glas u suradnji glede Europske unije i glede NATO-a, te poduzimati mjere koje će biti na korist hrvatske obrambene industrije. Činjenica da smo prisutni u nizu misija, bilo UN-a, Sjevernoatlantskog saveza, Europske unije ili drugih međunarodnih koalicija, govori o tome da je Hrvatska, nakon što je niz godina bila primatelj sigurnosti, sada snažan kontributor svjetskom miru i sigurnosti. A u tom procesu hrvatska obrambena industrija ima potencijala da da i veći doprinos nego je to bilo do sada. Stoga vam čestitam na odabiru teme i trenutka ove konferencije, te vjerujem da će pridonijeti daljnoj suradnji hrvatske vlade i svih aktera u obrambenoj industriji. Hvala vam lijepa. Hvala predsjedniku vlade, gospodinu Plenkoviću, na uvodu i što je sudjelovao na današnjoj konferenciji. Zbog ranije preuzetih obaveza, nažalost, nije u mogućnosti ostati do kraja konferencije. Molim vas da ga pozdravite i da mu zahvalimo još jednim velikim pljeskom. Rast izvoza od 20% u 2016. godini u odnosu na godinu ranije. Odnosno, u 2016. godini Hrvatska je izvezla vojnog oružja i opreme u vrijednosti od oko 200 milijuna eura. Ovo je odličan poticaj i pomoć hrvatskom gospodarstvu, a pitanje je možemo li biti još i bolji. S nama je danas predsjednik Hrvatske gospodarske komore, gospodin Luka Burilović. Poštovane dame i gospodo, poštovani potpredsjedniče Vlade Republike Hrvatske i ministre obrane gospodine Krstičević, poštovani ministre unutarnjih poslova
gospodine Božinović, uvaženi savjetnici predsjednice Republike, poštovani kolega direktor RH Alana, gospodine Nekić, predstavnici diplomatskog zbora akreditiranih u Republici Hrvatskoj, vojno-diplomatski zbor, poštovani zamjeniče načelnika glavnog stožera oružanih snaga gospodine Matanović, bivši ministri obrane, bivši predsjedniče vlade, načelnici bivši oružanih snaga, sve vas skupa pozdravljam istim onim redosljedom kako je to učinio i predstavnik organizatora. Ujedno pozdravljam predstavnika organizatora i partnere ove konferencije. Hrvatska obrambena industrija, možemo slobodno reći, svjetski je brend. Pridonijelo je takvom pozicioniranju Hrvatske članstvo u NATO savezu i Europskoj uniji, no obrambena industrija naša je gospodarska perjanica još iz vremena Domovinskog rata. HGK sve to vrijeme snažno podupire i promovira hrvatsku obrambenu industriju, prije svega putem izlaganja na najjačim sajmovima u svijetu, što nam je, a to će potvrditi proizvođači, donijelo uistinu sjajne rezultate. Članica smo NATO saveza od 2009. godine, a to nam je članstvo u sigurnosni aspekt ponudilo brojne poslovne mogućnosti. HGK, koja je obvezna informirati poduzetnike o svim poslovnim mogućnostima koje im pruža članstvo RH u NATO savezu, a što čini preko web stranice natječaji.hr, NATO natječaji.hr, do sada je objavilo više od 500 NATO natječaja te izdalo 70 stručnih mišljenja za potrebe prijave tvrtki za natječaj. Za sada u registru imamo 170 tvrtki sa NATO certifikatom koje mogu sudjelovati u takvim natječajima, a nadamo se da će u buduće još veći broj tvrtki dobiti pristup NATO natječajima i konkurirati u tim poslovima. Broj zaposlenih u hrvatskoj obrambenoj industriji je oko 3000, dok je izvoz te industrije lani dosegao vrijednost od 224 milijuna eura spram 135 milijuna eura iz 2015. godine. Za uspješan nastavak pozicioniranja proizvoda hrvatske obrambene industrije nužno je zadržavanje, kao što je rekao i predsjednik vlade, visokih standarda na temelju kojih su naši proizvođači postali provjereni proizvođači i dobavljači u svijetu. Prema aktualnim gospodarskim pokazateljima vjerujemo da će u budućnosti ova industrija postati jedan od, rekao bih, značajnijih nositelja gospodarskog rasta i razvoja kroz otvaranje radnih mjesta i razvoj povezanih industrija. Kako bismo to i realizirali, nužno je nastaviti poticati konkurentnost obrambene industrije unutar naših granica i zajednički stvarati prilike za plasman proizvoda na do sada neosvojenim tržištima. Zaključno, želim pohvaliti dosadašnju suradnju Ministarstva obrane Republike Hrvatske s našim tvrtkama. Nadamo se da će pri nabavci vojne opreme koju najavljuje ministar Krstičević voditi računa o što većem angažmanu hrvatskih tvrtki, bilo da je riječ o isporuci finalnih proizvoda, bilo da je riječ naravno o proizvodnji specifičnih dijelova pojedinog proizvoda ili popratne opreme. Za kraj želim još jednom naglasiti. Uvjeren sam da će obrambena industrija u budućnosti uz ulogu u obrambeno-sigurnosnom sustavu biti jedan od značajnijih nositelja gospodarskog razvoja naše domovine. Hvala lijepo. Hvala i vama, gospodine Buriloviću. Hrvatska obrambena industrija prepoznatljiva i na svjetskoj sceni. Obrambena industrija, motor razvoja hrvatskog gospodarstva ili pak jedna od rijetkih hrvatskih industrija koja bilježi rast. To su samo neki od naslova koje možete pronaći ako krenete tražiti podatke i novinske tekstove o hrvatskoj obrambenoj industriji. Iz pozicije Ministarstva unutarnjih poslova u današnju će nas temu uvesti i ministar unutarnjih poslova, gospodin Davor Božinović. Dobar dan. Poštovanje, poštovani potpredsjedniče vlade i ministre obrane, poštovani glavni uredniče Jutarnjeg lista, pozdravljam naravno uvažene goste iz Europske unije, Sjeveroatlantskog saveza, Izraela,
drugih međunarodnih partnera, poštovani predsjedniče nadzornog odbora RH Alana, bivši ministri, bivši premijeri, sve vas lijepo pozdravljam, dame i gospodo, uvaženi gospodarstvenici. Meni je veliko zadovoljstvo što danas imam priliku osvrnuti se na stanje i perspektive hrvatske obrambene industrije temeljem iskustava i vizije Ministarstva unutarnjih poslova, odnosno hrvatske policije. Policija svojim rasporedom diljem Republike Hrvatske i terenskim radom od 0 do 24 sata na neki način drži temelje javnog reda i mira, a time i sigurnosti Hrvatske. Zato nam je visoko kvalitetna opremljenost policajki i policajaca ključna za sigurnost, a opremanje domaćim proizvodima od strateške važnosti, jer njime osiguravamo bržu, bližu, ali i sigurniju isporuku i opremanje. Time se ujedno jača domaće gospodarstvo, a pružaju mu se i važne reference za izvoz. Kao najmnogoljudniji sigurnosni sustav od 26.000 ljudi, MUP je ujedno i najveći korisnik naoružanja, pogotovo naoružanja domaće proizvodnje. Trenutno više od 9.000 policijskih službenika koristi pištolje hrvatskih tvrtki, a uporabu uvodimo i puške hrvatske proizvodnje, i to 1.000 komada dokazanog oružja za potrebe interventnih postrojbi i policijskih ophodnja. Također, naglasit ću da u proteklih 7 godina iz državnog proračuna za policijske odore Ministarstvo unutarnjih poslova je utrošilo 296 milijuna kuna. Brojnim hrvatskim tvrtkama partnerima ovim putem zahvaljujem na predanom radu i opremanju naših policajaca od glave do pete kvalitetnim proizvodima. Koliko je policija važan i svestran naručitelj pokazuju i ulaganja u području informacijske i telekomunikacijske tehnologije, gdje smo zasigurno jedan od ključnih generatora razvoja domaćeg IT tržišta. U protekle 3 godine u projekte tog sektora iz fondova Europske unije uložili smo više od 49 milijuna eura, a iz državnog proračuna više od 150 milijuna kuna. Značajni smo korisnik i naručitelj i domaće brodograđevne industrije, te smo u protekle 4 godine s našim tvrtkama ostvarili poslove u vrijednosti 7 milijuna eura iz fondova Europske unije. Isto tako, postojeća plovila održavamo u domaćim brodogradilištima i tvrtkama, za što smo u istom razdoblju izdvojili više od 20 milijuna kuna. Dopustite da spomenem i građevinski sektor, koji je također značajno uključen u proračunska sredstva Ministarstva unutarnjih poslova. Na godišnjoj razini to je oko 20 milijuna kuna za izgradnju i održavanje objekata, a u protekle 3 godine iz europskih fondova uloženo je više od 19 milijuna eura. Sve poslove odradile su domaće građevinske tvrtke. Ministarstvo unutarnjih poslova, kao što možete vidjeti, pruža značajne prilike našem gospodarstvu. S druge strane, snažna industrija, posebno ona namjenske, obrambene i sigurnosne naravi, sastavni je dio sustava domovinske sigurnosti. Tako da današnje međunarodno složeno okruženje predstavlja izazov za sigurnosni sustav, a inovativno gospodarstvo tu se pozicionira kao temeljni partner države. Ministarstvo unutarnjih poslova u sustavu nacionalne i domovinske sigurnosti ima ključnu ulogu u borbi protiv suvremenih ugroza poput terorizma, migracija, povrede granica, organiziranog kriminala, sajber i svih drugih oblika složenog kriminaliteta. Samo dobro opremljena i obučena policija može poslati jasnu poruku kako je spremna i odlučna u postizanju svog cilja, a to je sigurnost
naših građana, ali i brojnih gostiju, pogotovo turista, kojih se ove godine procjenjuje na više od 15 milijuna. Ova turistička sezona za Hrvatsku prolazi na način da možemo reći kako smo zadržali status sigurne destinacije. To je u ogromnoj mjeri zasluga predanog rada policije. Naravno, želio bih ovom prilikom istaći zasluge vatrogasnih, oružanih snaga, Crvenog križa, Hrvatske gorske službe spašavanja, raznih hitnih službi i policije, naravno, koje su obranile Hrvatsku od požara. Za razliku od naših nekih europskih prijatelja i izvan europskih prijatelja, nismo imali ljudskih žrtava, kao ni veće materijalne štete na kućama i gospodarskim objektima. Sve ove sastavnice su potencijalni ili već postojeći korisnici proizvoda hrvatske namjenske industrije i to treba imati u vidu. Kao članica Europske unije i buduća članica Schengenskog prostora, osim za sigurnost svojih građana, Republika Hrvatska preuzima i odgovornost za 508 milijuna građana Europske unije, jer naša je vanjska granica ujedno i granica vanjska granica Europske unije. Hrvatska granična policija štiti naš suverenitet na moru i vanjsku kopnenu granicu dužine 1356 km od ilegalnih prelazaka, krijumčarenja i ostalih oblika prekograničnog kriminaliteta. To sve pokazuje važnost održavanja visoke kvalitete našeg ljudskog potencijala, ali i velike mogućnosti kvalitetnog i raznovrsnog opremanja naših snaga. Možemo biti izuzetno zadovoljni što je Hrvatska u posljednjih 27 godina sama razvijala namjensku tehnologiju oružja i prateće opreme, čemu je bitno pridonijelo iskustvo iz Domovinskog rata. Zahvaljujući tome imamo zavidnu kvalitetu proizvoda koje s ponosom mogu nositi i naše i strane sigurnosne snage. Za brojne hrvatske proizvode može se reći da su među najboljima u svijetu. Zato je važno koristiti svaku priliku, sustavno je koristiti da na zahtjevnim tržištima pokažemo svoje znanje, ponudu, čime zapravo potičemo daljnji razvoj. Jer proizvodi ove industrije ne stvaraju samo dobit, doprinos proračunu ili radna mjesta, oni su nezaobilazan čimbenik sigurnosti Republike Hrvatske. Stoga završavam s iskrenom zahvalom svim našim partnerima iz gospodarstva i sa željom da na sljedećoj konferenciji iznesemo još značajnije brojke kako u pogledu nabave od strane MUP-a i drugih institucija, tako i one koje će se stvoriti, vjerujem, dijelom i kao rezultat razgovora na ovoj konferenciji, dodatno osnaženi i uvećani izvoz u namjenskoj industriji. Hvala vam lijepo. Ministre Božinoviću, hvala i vama. Već ste mogli primijetiti na ovom video zidu koji je iza leđa da je današnja konferencija pod visokim pokroviteljstvom predsjednice Republike Hrvatske i vrhovne zapovjednice Hrvatskih oružanih snaga, gospođe Kolinde Grabar-Kitarović. Ona danas nije mogla biti s nama, no snimila je jedan kratak video putem kojeg će vam se i obratiti. Poštovani organizatori, cijenjeni sudionici konferencije, dame i gospodo. Veliko mi je zadovoljstvo pozdraviti vas ovim putem i poželjeti dobrodošlicu na ovaj jedinstveni skup na kojem sudjeluju vodeća imena hrvatske obrambene industrije, dužnosnici i gosti iz gospodarskih, obrambenih i političkih institucija Hrvatske i svijeta. Kao pokroviteljica ove konferencije, osobito značajnim smatram da Hrvatska i kroz svoju obrambenu industriju doprinosi globalnoj stabilnosti i sigurnosti baš kao što to čini kroz NATO, Europsku uniju i Ujedinjene narode, dajući svoj doprinos brojnim operacijama i misijama tih međunarodnih saveza i organizacija u promicanju mira i prosperiteta.
Znamo da su spremnost za suočavanje sa sigurnosnim prijetnjama i ugrozama, te zaštita i sigurnost građana teme od iznimnog značaja za stabilnost, razvoj i napredak svakog, pa tako i hrvatskog društva. Pozdravljam stoga cilj ove konferencije, a to je senzibilizirati javnost na značaj hrvatske vojne industrije koja zapošljava tisuće ljudi i bilježi visoke stope rasta izvoza, jer ona ujedno i pruža određenu razinu sigurnosti kako našim građanima, tako i sigurnosno-obrambenom sustavu u cjelini. Na svima nama leži velika odgovornost za sigurnost građana i stabilnost Republike Hrvatske. No, u jednakoj mjeri moramo biti svjesni kako dugoročnu stabilnost države jamči i snažno gospodarstvo, koje u velikoj mjeri počiva na proizvodnji i izvozu. I upravo u ovom segmentu hrvatska obrambena industrija postiže izvrsne rezultate. A da bi oni bili i bolji, moramo zajedno uprijeti snage, posebice u dijelu ulaganja u istraživanje i razvoj, kako proizvoda visoke dodane vrijednosti, tako i novih proizvoda i usluga, informatizaciju i digitalizaciju. Kao predsjednica Republike i vrhovna zapovjednica Oružanih snaga, željela bih istaknuti važnu ulogu hrvatske obrambene industrije u opremanju hrvatskog vojnika i Oružanih snaga Republike Hrvatske. Kakvoćom svojih proizvoda, hrvatski proizvođači ravnopravno opstaju na zahtjevnom globalnom tržištu, te sam uvjerena da će se i zbog toga nastaviti pozitivni trend sve većeg oslanjanja Oružanih snaga Republike Hrvatske na domaću proizvodnju. Gospodarska grana koja je 2016. u odnosu na prethodnu godinu ostvarila rast od približno 120%, a ujedno je i jamac dugoročnog održavanja, razvoja i podizanja naših obrambenih sposobnosti, nedvojbeno zaslužuje posebnu skrb države te partnerski odnos s državnim tijelima. Privatno-javno partnerstvo u istraživačkim projektima rezultiralo je već razvojem nekih od značajnijih proizvoda hrvatske industrije, poput jurišne puške VHS ili prikrivne odore Oružanih snaga Republike Hrvatske, po koje su naši vojnici i vizualno prepoznatljivi diljem svijeta. Kao vrhovna zapovjednica stoga ću i u buduće podupirati još snažniji angažman državnih tijela u pronalasku zajedničkih projekata i interesa s domaćom obrambenom industrijom, koji će proizvesti pozitivne učinke za poslovne rezultate naših proizvođača i gospodarstva u cjelini, a istodobno omogućiti dodatno jačanje naše obrambene industrije kao oslonca sigurnosti Republike Hrvatske. Naposljetku, sve vas srdačno pozdravljam i želim uspješan i plodonosan rad. Već ste mogli čuti da i pratiti tijekom jučerašnjega dana da je u misiju potpore miru u Afganistanu jučer iz vojarne pukovnik Mirko Živković ispraćen 7. hrvatski kontingent. Njega čine 96, odnosno čini 96 pripadnika oružanih snaga i oni su u potpunosti opremljeni i naoružani hrvatskom opremom i oružjem, novom hrvatskom jurišnom puškom. Više ćemo doznati iz sljedećeg videa. Sedmi hrvatski kontingent, pozor! Nadesno, ravnaj, se! Pozor! Zapovjednici, izvršite pregled naoružanja! Sedmi hrvatski kontingent koji se upućuje u područje operacije, odnosno misiju Resolute Support, ukupno broji 96 pripadnika, od čega je 5 žena. Do sada u misiji Resolute Support sudjelovalo je 518 pripadnika Oružanih snaga Republike Hrvatske, od čega 42 pripadnice Oružanih snaga. Sedmi hrvatski kontingent poseban je po tome što su prvi puta pripadnici kontingenta, odnosno pripadnici Oružanih snaga Republike Hrvatske, osim hrvatskog samokresa naoružani hrvatskom puškom. VHS-2 naoružanje koristimo u svojoj postrojbi od samih početaka kako je ušla u operativnu upotrebu u Oružanim snagama Republike Hrvatske. S njom smo proveli mnoga pripremna, instinktivna i situacijska gađanja, te se pokazala kao vrlo precizna i jednostavna puška za rukovanje. Kalibar naoružanja je 5,56 mm,
odnosno koristi streljivo NATO standarda 5.56x45 mm. VHS-2 puška je specifična po tome što ima teleskopski usadnik, što znači da možemo produžiti, odnosno smanjiti dužinu samog usadnika, ovisno o visini čovjeka. Također je specifična po tome što znači može biti narihtana za došnjaka, odnosno za ljevaka. Čahura se može izbacivati na oba dvije strane, ovisno o tome da li je osoba dešnjak ili ljevak. S obzirom na samu dužinu naoružanja, cijev je znači iste dužine kao i kod većine ostalog naoružanja i s time nismo izgubili na preciznosti samog naoružanja. Naoružanje nam je samim time praktičnije u operaciji potpore miru. Pripreme za odlazak u misiju trajale su nam od početka 4. mjeseca do kraja 7. mjeseca 2017. godine. Budući da pušku VHS-2 koristimo u našoj postrojbi već 2 godine, pokazala se kao jako dobro naoružanje na svim terenima, a nadam se da će se tako pokazati i ovoj misiji u Afganistanu. Ministarstvo obrane potiče razvoj hrvatske obrambene industrije i zadovoljstvo mi je što su hrvatski vojnici i opremljeni i naoružani hrvatskim proizvodima. Ponosan sam što pripadnici hrvatskog kontingenta po prvi put u NATO misiju Afganistan odlaze opremljeni hrvatskim naoružanjem, hrvatskom jurišnom puškom. U fokusu današnje konferencije Jutarnjeg lista su nositelji hrvatske obrambene industrije, njihova iskustva u svijetu i strategija države u razvoju obrambene industrije. Upravo zbog toga danas na jednom mjestu imamo neke od vodećih stručnjaka, svjetskih stručnjaka i kreatora razvoja obrambene industrije. Dakako da je s nama i potpredsjednik Vlade i ministar obrane, gospodin Damir Krstičević. Poštovani izaslaniče predsjednice Republike Hrvatske, poštovani glavni uredniče Jutarnjeg lista Hansa Media, poštovani kolega ministre unutarnjih poslova, predsjedniče Hrvatske gospodarske komore, poštovani zamjeniče načelnika glavnog stožera, poštovani bivši ministri i načelnici glavnog stožera, gospodo veleposlanici i vojni izaslanici, poštovana predstavnica Europske unije, gospođo Jakola, predstavniče NATO-a, gospodine Webb, poštovani predstavnici države Izrael, gospodine Paul, gospođo Avi Witt, poštovani hrvatski gospodarstvenici, predstavnici akademske zajednice, poštovani predstavnici medija, cijenjene dame i gospodo. Iznimna mi je čast i zadovoljstvo obratiti se ovom uvaženom skupu na otvaranju konferencije Hrvatska vojna industrija kao izvozni brend. S nadom kako je ovo tek prva od mnogih konferencija koje nas očekuje u godinama koje su pred nama. Na početku bi se još jednom želio zahvaliti Jutarnjem listu s kojim smo zajedno u suradnji uspjeli organizirati ovaj događaj. Važan ne samo za obrambenu industriju, već za naše gospodarstvo i našu državu u cjelini. Zahvaljujem se svim govornicima i sudionicima rasprave, a posebno stranim partnerima koji će dati dodatnu vrijednost ovom događaju i čije nam iskustvo treba biti nit vodilja kako dodatno oplemeniti hrvatsku obrambenu industriju. Posebno se zahvaljujem i predsjedniku Vlade Republike Hrvatske koji mora otići, gospodinu Andreju Plenkoviću, na dolasku i potpori koji od početka mandata pruža Ministarstvo obrane, Oružanim snagama i našoj industriji. Govoreći o značaju hrvatske obrambene industrije, želim krenuti od njenih začetaka u vrijeme Domovinskog rata, kada se uvjetima agresije na Republiku Hrvatsku i nametnutog nam embarga na naoružavanje pojavila snažna potreba za proizvodnjom oružja, streljiva i opreme za našu obranu. Koristili smo tada u tim ratnim uvjetima sve raspoložive kapacitete koji su mogli razviti i proizvesti naoružanje i vojnu opremu za naše oružane snage u nastojanju. Bilo je to vrijeme snalaženja, inovativnosti, prilagođavanja tadašnjih proizvodnih pogona ratnim potrebama. Vrijeme
u kojem su se stvarala rješenja koja su testirana i potvrđivana na bojišnicama. To su bili naši počeci. Tada je počela stasati suvremena hrvatska obrambena industrija na spoznaji o nužnosti razvoja vlastitih kapaciteta za obranu naše zemlje od svih oblika sigurnosnih ugroza. Samo ta činjenica govori o nemjerljivom značaju obrambene industrije ne samo za sigurnosno obrambeni sustav, nego i konačnici za opstojnost države. Moram naglasiti da je hrvatska obrambena industrija, razvijajući se uporedo sa razvojem oružanih snaga Republike Hrvatske, prolazila kroz stalne prilagodbe novim uvjetima i standardima koji su u tom razvoju nametale oružane snage. I ne samo da je obrambena industrija udovoljavala potrebama hrvatske vojske, već je kroz taj razvoj i prilagodbe dosegla visoke međunarodne standarde. Danas naša obrambena industrija predstavlja i jedan od značajnih čimbenika ukupnog gospodarskog razvoja, jer usudijem se reći svojom propulzivnošću i visokotehnološkom orijentiranošću potiče i razvoj inovativnog okruženja u komplementarnim industrijskim sektorima. Sa zadovoljstvom možemo i konstatirati kako je hrvatski vojnik u potpunosti opremljen hrvatskim naoružanjem i hrvatskom opremom. I što je najvažnije, gdje god se da se pojavimo, s ponosom to ističemo. Upravo jučer, kao što ste vidjeli, 4. rujna u operaciju Resolute Support u Islamsku Republiku Afganistan upućen 7. hrvatski kontingent, opremljen našom opremom, zaštićen našom kacigom i naoružan našom puškom, juriškom puškom VHS-2, proizvođača HS Produkt. Postajemo prepoznatljivi, ne samo po znanju, neprocjenjivom iskustvu, već i po opremljenosti, sposobnostima i izgledu. Hrvatski vojnik na najbolji način promovira proizvode hrvatske vojne industrije, posebice kroz sudjelovanje u međunarodnim vojnim misijama i operacijama Europske unije, Ujedinjenih naroda i NATO-a. Svakako treba naglasiti i značajnu ulogu Ministarstva obrane u međunarodnoj promidžbi hrvatske obrambene industrije i to kroz organizaciju i provedbu međunarodne jadranske vojne i zrakoplovne izložbe AZDE, koja se svake 2 godine održava u Splitu. Svrha izložbe je međunarodna afirmacija hrvatskih proizvođača namjenske industrije i promocija najnovijih postignuća brojnim stranim delegacijama partnerskih i prijateljskih zemalja, a u cilju dogovaranja, sklapanja poslovnih aranžmana. Rezultati koje hrvatska obrambena industrija ostvaruje na globalnom tržištu u zahtjevnom, tehnološki naprednom segmentu proizvodnje naoružanja i vojne opreme jasan su pokazatelj njene poslovne izvrsnosti, a i u konačnici našeg zadovoljstva. No bez obzira na kvalitetu, bez obzira na brend, realni smo u ocjenama i razumijemo nužnost ulaganja države u dalji rast i razvoj hrvatske obrambene industrije. U tom je smislu obrambeni proračun, bez obzira na sva ograničenja, ključan potporni mehanizam za razvoj obrambene industrije. Ulaganje u opremanje, modernizaciju sastavnicama obrambenog sustava preduvjet je razvoja hrvatske obrambene industrije. Moramo ulagati u sigurnosni sustav, sustav prevencije, naše vatrogastvo, sustav civilne zaštite, našu vojsku, a sve kako bi bili još jači i spremniji odgovoriti na sve izazove današnjice. Najvidljiviji aspekt ulaganja u oružane snage u narednom razdoblju bit će nabava višenamjenskog borbenog aviona. Snažno borbeno zrakoplovstvo štiti naš suverenitet, predstavlja snažan faktor odvraćanja
jača diplomatsku poziciju Hrvatske, ali predstavlja sjajnu priliku za hrvatsku obrambenu industriju. Jedan od ključnih parametara za odabir borbenog zrakoplova, pored strateškog partnerstva i cijene, bit će upravo poslovno-gospodarska suradnja s novim partnerima, od kojih očekujemo podizanje tehnološke razine naše države i koja će dati snažan zamah našem gospodarstvu, širenju poslovanja naših tvrtki i otvaranju novih radnih mjesta za naše građane. Moram spomenuti i druge projekte koji nam predstoje. Zamjenu postojećih helikopterskih platformi, onima zapadnog tipa. Razvoj sposobnosti bespilotnih zrakoplovnih sustava, dronova. Uvođenje novog taktičkog uređaja u naše oružane snage. Jačanje obavještajnih sposobnosti i pitanje tvornice streljiva. Sve to predstavlja priliku za domaću industriju. Jak obrambeni sustav, snažna obrambena industrija, preduvjeti su sigurnosti, stabilnosti, gospodarskog rasta. U 2016. godini Ministarstvo obrane je za nabavku opreme i naoružanja domaće obrambene industrije izdvojilo oko 112 milijuna kuna. Dok u siječnju 2017. godine su potpisani ugovori vrijedni oko 230 milijuna kuna. Ugovori su potpisani s 34 tvrtke koje će za potrebe Oružanih snaga Republike Hrvatske proizvesti odjeću, obuću i naoružanje, kao i dok je dio namijenjen za prehranu i osiguranje vojnika. Ovi ugovori predstavljaju značajan doprinos hrvatskom gospodarstvu i pokazuju kako Ministarstvo obrane nije samo potrošač, već generator razvoja i promotor vrhunskih hrvatskih proizvoda. U konačnici, snažna hrvatska obrambena industrija garantira kontinuiran razvoj Hrvatske vojske, razvoj njezinih sposobnosti, kako bi u svakom trenutku bili spremni odgovoriti na sve postavljene zadaće i izazove. Hrvatska mora voditi računa o vlastitoj sigurnosti, o ulaganju u obrambenu industriju. Ona je naša prednost u vojnom, gospodarstvenom i političkom smislu. Ona je naš strateški interes. Poštovani predstavnici hrvatske obrambene industrije, kao svih ovih godina u kontinuitetu svih ministara, svih načelnika glavnog stožera, Hrvatska vojska i Ministarstvo obrane stoji vam na raspolaganju. Svojim resursima pružit ćemo vam svu moguću potporu. Pri tome smo svjesni da je potrebno pojačano ulagati u istraživanje, razvoj, orijentirajući se pri tome ka specifičnim tržišnim nišama. Želimo biti ključan partner u razvoju obrambene industrije. Želimo razvijati nove sposobnosti i ulagati u istraživanje i razvoj. To je zasigurno područje u kojem će država, a posebice Ministarstvo obrane, više uključiti i pomoći našim tvrtkama da kroz zajedničke razvojne projekte proširuju svoj asortiman i stvore preduvjete za dalje širenje na nova tržišta. Na vama je da svojim rješenjima, razvojem, inovacijama i dalje nastavite doprinositi razvoju naše pobjedničke hrvatske vojske, razvoju gospodarstva i cjelokupnom razvoju jedine naše Hrvatske. Želim vam svako dobro i puno uspjeha u vašem radu. Hvala. Ministre Krstičeviću, hvala lijepa i vama. Kako bismo dobili širi i kvalitetniji pogled na današnju temu, pripremljeno je nekoliko uvodnih prezentacija i govora. Prvi će govoriti general pukovnik Krešimir Ćosić, predsjednik nadzornog odbora RH Alana.
Poštovani gospodine potpredsjedniče Hrvatske vlade, dame i gospodo, u traženju rješenja na pitanje kako modernizirati hrvatsku obrambenu industriju, dolazimo do jednog ključnog, fundamentalnog pitanja na koje treba naći odgovor, na koje treba imati odgovor. Svi oni koji su u stanju kroz primijenjena znanstvena istraživanja i inovacije osigurati svoju konkurentnost, imaju snažnu obrambenu industriju. To je karakteristika svih razvijenih država. Primijenjena znanstvena istraživanja i inovacije omogućuju konkurentnost, omogućuju iskorak, omogućuju veći udjel na svjetskim tržištima, omogućuju ono što je najvažnije, rekao bi, zapošljavanje naših najboljih mladih talenata, inženjera i svih drugih ljudi koji mogu dati dopunsku dodatnu kvalitetu da bi hrvatska obrambena industrija u idućim godinama mogla imati onakav rast kakav očekujemo. I zbog toga nije nikako pretjerivanje na samom početku ponoviti i naglasiti da ekonomska snaga gotovo svake države najviše ovisi o njenoj tehnološkoj inovativnosti i vitalnosti kao temelju njene gospodarske konkurentnosti. U tom smislu jedna od važnijih strukturnih reformi koja zahtjeva sve više naše pažnje, kao što je naglašeno, odnosi se upravo na primijenjena znanstvena istraživanja i inovacije u jačanju globalne konkurentnosti hrvatskog gospodarstva, te posebno naše obrambene industrije. Za ovaj skup dugujemo svaku posebnu zahvalnost potpredsjedniku Hrvatske vlade, gospodinu Damiru Krstičeviću, kao i Jutarnjem listu, Hanza Mediji, te agenciji Alan. O značaju primijenjenih znanstvenih istraživanja za srednja mala poduzeća obrambenog sektora, pametnoj kupovini kroz razne oblike kompenzacijskih ugovora, direktnom i indirektnom offsetu, tehnologijama dualne namjene, u svojoj profesionalnoj karijeri od gotovo 40 godina održao sam niz predavanja raznim međunarodnim konferencijama, seminarima i okruglim stolovima koji su se odnosili na obrambenu ekonomiku, a pred koju godinu pokušao sam i zaintrigirati naše ekonomiste na njihovom godišnjem skupu u Opatiji pod naslovom Strateški značaj tehnološkog sektora za modernizaciju hrvatske obrambene industrije i gospodarski rast i razvoj Republike Hrvatske. Zašto tako često, ja bih rekao možda sam i dosadan, naglašavam upravo taj razvojno-istraživački tehnološki sektor? Ovdje je puno puta naglašeno, on je taj koji osigurava samodrživost, on je taj koji osigurava konkurentnost, on je taj koji osigurava da naši najmlađi, talentirani ljudi ostaju u Hrvatskoj. Bez njega nećemo biti u stanju zapošljavati naše najbolje i najtalentiranije mlade inženjere STEM područja. Bez njega ti mladi ljudi odlaze u inozemstvo u potrazi za kvalitetnim, izazovnim, razvojno-istraživačkim inženjerskim poslovima. To je na uvodu nekoliko puta naglašeno. Ako je svako tako radno mjesto u razvojno-istraživačkom tehnološkom sektoru izuzetno važno za svaku razvijenu državu, onda bi rekao logično je i razumljivo da tako mora biti i u Hrvatskoj. Ključne riječi ili teme koje su danas pokretač moderne evropske obrambene industrije odnose se na inovacije, istraživanje, razvoj, tehnologije dualne namjene, evropske strukturne i investicijske fondove, pametnu specijalizaciju, evropske obrambene klastere itd. Dalje jačanje i modernizacija hrvatske obrambene industrije zahtjeva i ulaganja. Bez ulaganja nema promjena, bez promjena nema rasta. Bez rasta sa stopama većim od 5% nema dugoročno održive modernizacije oružanih snaga, a bez svega toga puna provedba naše strategije nacionalne sigurnosti može biti dovedena u pitanje. Izuzetni poslovni rezultati agencije Alan u proteklom razdoblju, kao i već tradicionalno uspješni međunarodni sajmovi vojne industrije u Splitu, dobar su temelj za naše još ambicioznije razvojne planove. U svemu tome,
agenciji Alan, nadamo se kroz procese prestojećih strukturnih reformi i prilagodbi koje trebaju biti usmjerene na jačanje primijenjenih znanstvenih istraživanja i inovacija u hrvatskoj obrambenoj industriji u cilju daljeg jačanja njene globalne konkurentnosti, može i mora naći svoju novu ulogu i mjesto. Republika Hrvatska je spremna i odlučna, kao što je naglašeno, modernizirati svoju obrambenu industriju sukladno svojim ciljevima i ambicijama u okviru zajedničke evropske obrambeno-sigurnosne i industrijske politike. Jedno od pitanja koje se danas logično nameće i čiji odgovor tražim u okviru ove konferencije odnosi se i na potrebu razvoja nove, moderne ili modernije, fleksibilnije strategije modernizacije hrvatske obrambene industrije u suradnji sa Europskom obrambenom agencijom, našim partnerima u Europskoj uniji, NATO-u, Izraelu, u kojoj će primijenjena znanstvena istraživanja imati daleko veću ulogu nego što je to bio slučaj do sada. No, međutim, moramo biti svjesni jedne činjenice, da odgovori na ova pitanja, s obzirom na njihovu kompleksnost i njihovu težinu, daleko nadilaze okvire ove konferencije. Međutim, s druge strane, vjerujem da neke poruke i zaključci izneseni na ovoj konferenciji mogu biti korisni i važni za cijelo hrvatsko gospodarstvo kad je u pitanju njegova tehnološka modernizacija, jačanje njegove konkurentnosti. Nadam se, dakle, da s ovom konferencijom započinjemo stvarati ozbiljne uvjete za dugoročnu transformaciju hrvatske obrambene industrije u još konkurentniju industrijsku granu, primjerenu državi koja je punopravna članica NATO-a i EU-a. Prema riječima našeg prijatelja, uglednog profesora sveučilišta u Stanfordu, doktora Williama Perrya, bivšeg američkog ministra obrane, iznenadit ćete se ako kažem počasnog doktora sveučilišta u Zagrebu, tri su ključna čimbenika koja su omogućila uspjeh američkih tvrtki. Ali nije to samo slučaj Americi, to je slučaj u svakoj razvijenoj državi. Prvo, poduzetnički duh. Drugo, kapital za financiranje tehnološki utemeljenog poduzetništva. I tri, vrsna tehnička sveučilišta. Za takvo stanje bila je odgovorna šira društvena klima. U Americi, naglasio je Perry, još uvijek jako popularan citat, budućnost pripada onima koji su inovativni. Sve ovo pokazuje da je odnos prema poduzetništvu i kulturološki uvjetovan, te da ga je kroz sustav odgoja i obrazovanja potrebno poticati i mijenjati. Izazov za sve one koji se bave ovih dana reformom našeg obrazovnog sustava. Perry nadalje ističe da su američke gospodarske prednosti proizišle iz njenog tehnološkog vodstva, a da su vodeću ulogu u postizanju tog vodstva imala američka tehnička sveučilišta kao što su MIT, Stanford i Ann Arbor, na čijem sam odjelu za zrakoplovno inženjerstvo do početka Domovinskog rata imao čast raditi kao gost istraživač. Njegov je govor na sveučilištu u Zagrebu bio vrlo poučan. Ako Republika Hrvatska želi sudjelovati u gospodarstvu utemeljenom na znanju i visokim tehnologijama kao najproduktivnijoj gospodarskoj grani budućnosti, onda hrvatska sveučilišta te posebno njeni tehnički fakulteti moraju u svemu tome imati ključnu ulogu. Vjerujemo da imamo budućnost koja se mora i može temeljiti na mudroj strategiji daljeg jačanja hrvatske obrambene industrije, jer postignuti rezultati nas potiču i ohrabriju. To na kraju dokazuju i neke naše globalno uspješne kompanije kao što su HS Product, Schestenbusch, Docking itd. No, međutim, jedna vrlo korisna analiza stanja hrvatske obrambene industrije koju je 2016. godine izradio poznati američki think tank Rand Corporation, rekao bi najpoznatiji na svijetu, upozorava da hrvatska obrambena industrija uz već postojeće znatne kapacitete treba i može ojačati svoje sposobnosti proizvodnje složenijih tehnološki zahtjevnijih sustava naoružanja, a upravo je to glavni cilj čitave ove inicijative, ovog prvog skupa u nizu. Sofisticiranost bilo kojih složenih sustava naoružanja i vojne opreme sadržana je u njegovim taktičko-tehničkim karakteristikama, kao što su točnost, preciznost, mobilnost, ubojitost, superiornost ili inferiornost na bojnom polju. Znate o čemu sve to ovisi?
o kvaliteti znanstveno-istraživačke razvojne infrastrukture koju ima obrambena industrija jedne države na raspoloženju, ali ponovit ću, i najviše iznad svega o znanjima, inovativnosti, ljudi koji na tome rade. Jednostavno, našim talentima koji rade u hrvatskom tehnološkom obrambenom sektoru koji može i mora zapošljavati naše najbolje mlade inženjere. Umjesto da odlaze u inozemstvo, mi kroz našu obrambenu industriju moramo za njih stvarati nova izazovna razvojna istraživačka radna mjesta u razvojno-istraživačkom i tehnološkom obrambenom sektoru. Vjerujem da Hrvatska ima kvalitetan razvojno-istraživački potencijal. Sukladno tome tražimo strateška partnerstva u suradnji s našim prijateljima u Evropskoj obrambenoj agenciji, NATO-u i našim prijateljima iz Izraela. Ako smo bili i jesmo dobar i uspješan partner Evropskoj uniji i NATO-u u zajedničkim vojnim operacijama od Afganistana do Litve, onda se nadamo da možemo i moramo biti i dobar partner u okviru zajedničke evropske NATO obrambene industrije. Svakako u tom smislu očekujemo suradnju, pomoć i partnerstvo naših prijatelja. I sada na kraju, kroz nekoliko sljedećih slajdova, želim biti malo konkretniji, jer vas želim kroz nekoliko primjera uvjeriti da mi za sve to imamo volje i snage. I našali ću se, kao što je rekao Obama, da mi to možemo, a ja bih samo dodao da mi to moramo, jer kroz procese daljeg jačenja primijenjenih znanstvenih istraživanja i inovacija, te snažni marketing na svjetskim tržištima, kroz našu gospodarsku diplomaciju, hrvatska obrambena industrija može postati dugoročno samoodrživi izvozni brend s još značajnim globalnim tržišnim udjelima. I evo, u idućih par minuta, mislim da toliko vremena imamo još na raspoloženju, pokazat ću da znamo kako se mogu u Hrvatskoj razvijati i proizvoditi i neki manje poznati složeniji sustavi naoružanja i vojne opreme. To je svakako dokument koji zaslužuje pažnju, osvrt Renda na industrije država bivše istočne Europe, koji je financirala Evropska obrambena agencija. Prvi korak kad govorimo o novoj modernoj strategiji hrvatske obrambene industrije je vezan uz specijalističke multidisciplinarne poslijediplomske studije. Niti jedan sustav naoružanja i vojne opreme ne može se svest na postojeća znanja i obrazovanja koje imamo isključivo u okviru pojedinih fakulteta. Ovaj primjer pokazuje da smo to znali raditi i znam i vjerujem da mi to možemo uspješno raditi. Dobar projekt, najbolji projekt Sveučilišta u Zagrebu, fakulteti elektrotehnike, matematike, fizike, strojarstva i brodogradnje radili su jedan provodili poslijediplomski studij kroz koji je nastao čitav niz interesantnih projekata. Da bi mogli imati takvu vrstu istraživanja, morate imati u državi odgovarajuću specifičnu razvojno istraživačku infrastrukturu koja uglavnom vrlo često ne postoji u okviru sadašnjih institucija. Iz tog razloga još 1997. godine odlukom predsjednika Tuđmana ustrojen je Institut za obrambene studije, istraživanje i razvoj. Suradnja akademske zajednice, stvaranje tehnološke infrastrukture omogućila u relativno kratkom vremenu da se dogode ovakvi impresivni i za hrvatske oružane snage važni projekti. Ovaj primjer ovdje pokazuje integraciju znanja koja proizlaze Znači ovdje vidite jedan sustav naoružanja vojne opreme koji je bio važan u Hrvatskoj vojsci za vrijeme Domovinskog rata, suradnja naših gardijskih brigada i suradnja naše akademske zajednice. Sva elektronika koja je bila ruskoj proizvodnje je izvučena iz ovog sustava i napravljeno je niz lansiranja sa novom hrvatskom elektronikom, sa novim hrvatskim znanjima i kompleksnim razumijevanjima svega onoga što je vezano uz lake vođene protivoklopne sustave. Korak dalje, čitav niz
različite inovacija, dijagnostika, održavanje i tako dalje, ali inovacija. Ti sustavi se mogu ometati. Kako prepoznati ometač? Kako se zaštititi od tog ometača? Kako u uvjetima ometanja ostvariti pogodak cilja? I kad radite tako nešto napredno, izazovno, onda sigurno o vama drugi vode računa. Ovo je primjer godišnjeg izvješća najveće kompanije na svijetu koja se bavi vođenim raketnim sustavima, Raytheon, u kojoj su izneseni svi rezultati i dostignuća hrvatskih inženjera, hrvatskih projekata, koji su, je tako, za nas sami bili iznenađenje. Dalje, još jedna inovacija koja proizlazi iz akademske zajednice i suradnje sa Ministarstvom znanosti. U to vrijeme izazov je bio simulator za protivoklopne, odnosno sustave za protuzračnu obranu. Korištenjem kompleksnih znanja, čitavog niza ljudi iz aerodinamike, propulzije, optike i tako dalje, u relativno kratkom vremenu napravljen je jedan takav, jedan takav komplicirani sustav. Korištenjem najmodernijih tehnologija, gotovo pred 10 godina, virtualne stvarnosti i takozvanog head-mounted displeja i slično. Taj sustav je bio u Parizu na izložbi i izazvao je značajnu pažnju različitih ljudi koji znaju što je to i kakva je to vrsta naoružanja i kako je kompleksno imati takav proizvod. Predstavnici Izraela, američkih službi, CIA, ruskih i tako dalje. I onda su rekli, možemo probati s tim raditi. Možete. Kad su vidjeli da to je zaista visoko vjeran simulator, bili su jako iznenađeni da se tako nešto može u Hrvatskoj napraviti. Da, Hrvatska može raditi i modernizirati i razvijati neke daleko kompleksnije sustave koji su važni za njen dalji rast. Primjer jedan, dualnih tehnologija. Ovaj ovdje isti simulator primijenjen je i razvijen je za potrebe medicine. Otkrivanje takozvanih lažnih trzajnih ozljeda vratne kralježnice. Dobri laboratoriji, dobra infrastruktura, dobri rezultati. Početkom 2000. godine razvijen je isto tako jedan u tom akademskom okviru suradnje s Ministarstvom obrane i simulator za MiG-21. Sjećam se da mi je jedan od naših pilota rekao na zajedničkoj vježbi američki i hrvatski pilota koji su, Amerikanci su letili na našom simulatoru, pa su rekli ovo je bolje nego naš. Zašto ne? Tehnologije se toliko brzo mijenjaju, ako ste u tom trenutku primijenili najnovije tehnologije, možete ostvariti konkurentne rezultate na tržištima. Projekt koji je bio pripremljen i predstavljao je potpis i suradnju između Fakulteta elektrotehnike i računarstva i ruske dinamike. Ne želim vas zamarati sa detaljima, ali samo onaj ko proizvodi taj sustav ima sve one parametre, neću govoriti, aerodinamičke derivative, propulziju i tako dalje. Tako da ti proizvodi duboko zadiru u ona fundamentalna znanja koja moramo u budućnosti razvijati u nišama. U nišama, kao što je ministar rekao, u onim područjima koji su prioritet Hrvatske oružane snage. Kad smo dobili u našoj Akademiji tehničkih znanosti novog predsjednika, onda sam rekao, moramo svaka 3 mjeseca imati niz seminara u kojima ćemo govoriti ili na kojima ćemo govoriti o tome kako modernizirati Hrvatske oružane snage. U dogovoru sa gospodinom Šestanom otvoren je jedan projekt na kojem smo angažirali jedno 5-6 najboljih profesora iz različitih područja, koji je tada imao ne malu perspektivu, takozvana pametna kaciga, kaciga koja vidi, kaciga koja razumije prostor, kaciga koja vidi prijetnje na terenu i tako dalje. To je bio jedan vrlo interesantan izazovan projekt. Takvih projekata može i bit će sigurno uz potporu Ministarstva obrane. Dalje. Ovaj projekt koji se razvija isto tako na akademskom okviru, Fakultetu elektrotehnike i računarstva, zaslužuje pažnju. Projekt se financira kroz FP7 projekte, Horizon 2020, NATO projekte i tako dalje, sudjeluju američke kompanije kao na primjer Ford Motor Company. Projekt koji ima velike potencijale u različitim područjima. Pametan dron, borbeni dron, dron koji može biti i dio logistike, nadzor granice, traganje, spašavanje i tako dalje. Ti projekti zaslužuju pažnju. Ovo je dobro poznat
projekt koji se na Feru razvija već zadnjih, rekao bi, nekoliko desetljeća, bespilotna ronilica, opet međunarodna suradnja, međunarodna potpora Sjedinjene Američke Države, NATO i tako dalje. Sljedeći projekt, jedan, ne bi rekao dualne namjene, nego multidisciplinarni projekt koji ima više struke namjene, oružane snage, medicina, zdravlje i tako dalje. Projekt koji je pripremljen u suradnji sa uglednim sveučilištima iz Izraela, Hadassah Hebrew University, Jerusalem, Emory Atlanta, Georgia, Sjedinjene Američke Države, sa krajnjim korisnicima Hrvatske oružane snage i Izraelske obrambene snage. Sigurno je projekt koji ima veliki značajan potencijal, odnosi se na otkrivanje onih ključnih markera, karakteristika koje su važne za ljude koji mogu podnositi visoke razine stresa, specijalce i tako dalje. Ovo je dio prikaza svega onog što se zbiva u suradnji između Ministarstva obrane, akademske zajednice i naših fakulteta, ali i nekih drugih vodećih institucija, kao što je Klinika za Rebro sa svojim laboratorijama za funkcionalnu genomiku, Hrvatski institut za istraživanje mozga. Prema tome, takva interdisciplinarna istraživanja koja su vodeća, jer ne bi NATO nekome dao 400.000 evra ili više za nešto što je već poznato. Prema tome, takvi projekti imaju ne male potencijale da prerastu možda čak u nešto kao što je ova ovdje ideja, NATO centar izvrsnosti za Hrvatska, za rezilijantnost i mentalno zdravlje. Tu inicijativu koja je pokrenuta u suradnji između ministarstva i akademske zajednice, evo njoj bih rekao samo nekoliko riječi, izuzetno važna za naše specijalne snage, može biti važna za našu policiju, može biti važna i za neka druga zanimanja. Bez obzira da li se radi o kirurzima, top menadžmentu i tako dalje. I evo, završio bi s time. Ocjenu tog projekta dao je zapovjednik zapovjedništva NATO-a za transformacije, koji kad je došao u Hrvatsku, rekao je, pa to je izvrsna ideja, krenite s tim. Rezultat tih razgovora koji omogućuju da se integrira znanost, tehnologije, obrana, sigurnost sa našim turizmom. Posebno u onim mjesecima, prvi deseti, prvi četvrti, kad su svi ti resursi neiskorišteni. Nakon održanog predavanja na NATO ekspertnom panelu, došlo je i do potpore tom projektu s njihove strane. Novinarka koja je napisala članak o tim novim inovacijama i tehnologijama dobila je i nagradu Udruženja evropskih vojnih novinara za priču. Nakon toga pojavila se i slika Hrvatska kao centar izvrsnosti i još uvijek stojimo na tom mjestu. Da bi bili efikasniji, da bi bili produktivniji, da bi ostvarili i da bi mogli ostvarivati sve one ciljeve o kojima je govorio i premijer i potpredsjednik Hrvatske vlade, trebaju nam odgovarajuće organizacijske promjene. Ne stvaranje novih institucija, nego bolje povezivanje postojećih institucija kako bi naša znanost bila što je moguće bliža primjeni i kako bi oni koji definiraju zahtjeve naših oružanih snaga razumjeli što je moguće bolje, što naša znanost može, a što ne može. Sredstava ima fondovi Evropske unije, NATO-a, a evo kao što je rekao i potpredsjednik i ministar, ulaganja u primijenjena znanstvena istraživanja imat će potrebnu pažnju, jer to je preduvjet za jačanje konkurentnosti hrvatske obrambene industrije u godinama koje dolaze. Hvala lijepo. Gospodine Ćosiću, hvala vam. S nama je danas i gospođa Tarija Jakola, zamjenica direktora u Upravi za europsku sinergiju i inovacije i voditeljica odjela industrijske strategije i širih EU politika. Njoj ćemo prepustiti pozornicu u nastavku. Mrs. Jakola, the stage is all yours. Deputy Prime Minister, Minister of Defence, ladies and gentlemen,
I would really like to thank the organizers for inviting European Defense Agency to this event. It is a pleasure to be here with you today. Traditionally, this kind of events are the exceptional occasion to share ideas, knowledge, and experience and vision with the defense industry. As we all know, defense issues are high on the agenda of member states and the European Union. A change is taking place in the European defense. Questions related to the competitiveness and innovative capacity of the European defense industrial and technological base are getting a renewed relevance. Therefore, I would like to focus and raise two main issues today. First, the European Defense Fund and its implementation, and second, the European Defense Agency's efforts in promoting and engaging with the European defense industry. Before turning to my first point, I would just like to underline again how crucial this period is for the future of the European defense cooperation. As you know, more than a year ago, the European Union Global Strategy was presented and provided a shared vision of the challenges and opportunities ahead of us. The first steps have already been made. The political impetus given by the Global Strategy has been translated into concrete initiatives and decisions. We have the implementation plan on security and defense, the European Defense Action Plan, and the EU-NATO joint declarations. They are complementary parts of a coherent package strengthening the European defense through more cooperation. In addition, in this June, the Commission launched the European Defense Fund, allowing community financing for defense research and capability development. Also in June, the Member States agreed on the need to launch an ambitious and inclusive permanent structured cooperation, which could result in a real qualitative leap in the European defense cooperation. Furthermore, a new, transparent, and Member States-driven process, the Coordinated Annual Review on Defense, will contribute to overcome capability shortfalls through enhanced information sharing and cooperation in EDA framework. In this context, I would like to emphasize the importance of the European defense industry. It is an integral part of the European defense landscape. A strong, competitive, and innovative European defense industrial and technological base is a prerequisite to develop and maintain state-of-the-art defense capabilities in the entire spectrum of capability needs. The European Defense Agency, in accordance with its mandates, supports member states to improve their defense capabilities and foster European defense industrial and technological base. As part of the Union's institutional setup, the agency is deeply involved in the implementation of these recent initiatives, like the Coordinated Annual Review on Defense and the European Defense Fund. And this brings me to my first main subject. The Commission, as part of its increased efforts to provide support to the European defense sector, launched the European Defense Fund last June with two distinct but complementary windows. The financing schemes, one for the research and another for development of capabilities. As for the research, significant progress has already been made towards a full-fledged European defense research program. The pilot project, which started in 2015, prepared the ground for the ongoing preparatory action on defense research. While the pilot project itself was small in terms of budget, only 1 million euro, it was a key milestone as it was the very first time that the EU budget funded defense research. Equally important, the pilot project allowed to test the ways of working together, the Member States, the Commission, and the European Defense Agency. Through the preparatory action, which has total 90 million euros budget for years 2017, 18, and 19, the Commission, supported by the EDA, is making an important contribution to the European defense. Throughout this process, we in EDA have underlined a few significant issues. We have underlined that this contribution must first provide European added values, since the preparatory action should focus on capability priorities at European level and in areas where member states can no longer afford to act alone. Second, it should benefit all member states. Third, it should serve agreed capability priorities, notably those that have been agreed through the capability development plan. And finally, it should provide incentives for more cooperation
at European level, both among governments and industry. The activities under the preparatory action are already well underway. Three calls for proposals were issued in the first week of June, each of them covering different topics and with different objectives. The first topic focuses on the added value of unmanned systems in enhancing situational awareness while operating alongside and communicating with other manned and unmanned systems. The second topic relates to force protection and soldier systems, while the third topic called for proposals to start the strategic technology foresight in view of the planned European Defence Research Programme. Following the launch of the calls, information days were organised by the European Defence Agency together with the European Commission at the end of June. We had about 400 registered participants from more than 300 companies and research organisations representing 26 EU member states and Norway. The tremendous interest in the preparatory action from industry across the continent is a true testimony to the role the industry and research organisations can and must play in delivering the present and future European defence capabilities. In view of the highly strategic and political value of the preparatory action, we also made an effort to put in place a mechanism to support the formation of strong consortia through what we call brokerage events. And in this event, industry actors had the opportunity to liaise and contact with each other. The main purpose of the pilot project and preparatory action is, of course, to pave the way for a fully-fledged European Defence Research Programme in the next multi-annual financial framework after 2020. I'm inclined to say that the preparatory action and the pilot project have been successful endeavours so far, and some lessons have already been learned. First, a right balance should be struck between the intergovernment and community approaches. In concrete terms, the European Commission needs to provide the governance for the future European Defence Research Programme. Meanwhile, EDA and the intergovernmental setup is well placed to provide expertise and best practice advice during the identification and prioritisation of future research topics. Second, we need to keep the defence specificities in mind. The defence sector is different from many ways from the civilian one, and the modalities of the programme and the defence research topics are widely affected by them. Third, we should make best use of existing networks and processes in order not to duplicate what we already have. And fourth, the preparatory action cannot and should not substitute national funding in research of the member states. It has to focus on European priorities and address areas where the member states will or should not act alone and where critical mass is needed to be achieved. Let me now say a few words about the European Defence Industrial Development Programme, which forms the key part of the capability window of the European Defence Fund. The Commission proposal of the EDIDP aims at supporting defence industrial collaboration through providing co-funding to consortia consisting of at least three entities from at least two member states. It will cover the development phase of the capability development cycle, focusing on prototypes, but for example also upgrading and testing can benefit from this program. The test phase of this program is planned to be conducted between 2019 and 20, and the more robust program is planned based on lessons learned under the next MFF. The process to adopt the legal basis for the EDIDP is going on both in the Council and the European Parliament. Given the strategic importance of this initiative, several questions are to be thoroughly discussed. Despite the numerous open questions, EDA is preparing for its contribution to the implementation of the capability window. In this context, EDA is planned to have a key role in assisting member states in the identification of the capability priorities, as well as in harmonization of technical requirements. Moreover, projects conducted under the EDA framework could also be considered for support under this programme. Through our upstream role in this programme, we can ensure two important aspects that are central to ensuring the appropriate buy-in by the member state. First, a structured and transparent process to choose the priority projects or areas that the Commission will agree to fund. And second, to ensure that these projects have a clear link to the prioritisation mechanisms, the capability development plan.
I would like to underline that in order to be a game changer, this program must be accessible to all member states and facilitate the cross-border inclusion of small and medium-sized enterprises as well and non-traditional suppliers in the supply chain. If the Commission's program favors only a few member states and only a handful of primes, big primes, it would quickly lose its support. Therefore, a fair and balanced access is needed independently from the size of and location of the different industrial entities. As requested by the Friends of Presidency Group, which is currently discussing the legal framework, EDA has provided some support to the ongoing discussion in Council in this regard and has provided some ideas how a balanced approach could be implemented, taking into account the nature and characteristics of the defense market. Now turning to the EDA industry engagement, I would like to reiterate the European defense industry has a strategic importance both at national and EU level, but also in the context of ensuring an appropriate level of European strategic autonomy. This is why the European Union global strategy calls for a structured dialogue with defense industry. In line with this, the European Defence Agency is committed to enhance its engagement with European industry at all levels in support of capability development and innovation. In May this year, Ministers of Defence gave a clear guidance to EDA on how to enhance its engagement with industry along a few but focused priorities. It is important to ensure that industry engagement is coherent and integrated in a broader EDA activities in order to make it efficient and add value. The first priority area for enhanced interaction is capability development. The agency is currently working on the revision of the capability development plan. In this context, industry can contribute to a large extent in the identification of current technological and industrial challenges and expected developments. Industry can also be consulted to strengthen the generation of collaborative activities in the identified CDB priority areas, but also in the wider EU policies like the Single European CAI or CESAR domain, EDA will strengthen its facilitator role towards the industry. In the domain, the second domain is research, technology and innovation, where the aim is to maximize the development of new projects with the participation of industry in EDA activities. The main platform in this regard is provided by the Capability Technology Group, CapTex in short, where defense research prioritization is taking place and industry should have an extended role in this. Another important aspect is to bring those innovative companies closer to the defense sector, which are traditionally not present in this domain. The third element of our enhanced industry engagement is asking input to the work on key strategic activities. The industrial knowledge is indispensable regarding the state of technologies, skills, and manufacturing competencies in Europe. Finally, EDA continue to provide support to industry to build cross-border partnerships and will improve its information sharing activity towards industry. In this context, I would like to elaborate on two issues, SMEs and access to EU funding. First, let me emphasize the importance of SMEs in the European defense ecosystem. They are not just representing the vast majority of the companies and jobs in the defense industry sector, but they are also the backbone of research and innovation activities as well. Therefore, it is an interest to facilitate their access to market, supply chains, and funding opportunities in order to exploit their potential. Since its inception in EDA 2004, EDA has a dedicated work strand for SMEs, aiming at raising SMEs' awareness on business opportunities and supporting them to access to supply chains and finance. EDA is aware of the problems of SMEs, what they are experiencing in trying to get access to supply chains and big European primes, and as the former speaker also mentioned, we are also well aware of the challenges that particularly the Central and Eastern European companies are facing in this domain. The current EDA tools to support industry and particular SMEs, such as the Defence Procurement Gateway, a one-stop shop for information related to business opportunities at the EU level, and the Defence Supply Chain Network, where industry representatives meet to address pertinent topics or EDA-targeted events, can be used in this context.
As mentioned earlier, the new initiatives at the EU level, notably the European Defence Fund with its research and capability windows, can play a major role in injecting fresh money into the research and development activities. However, it is essential to make sure that these new tools are both inclusive and SME-friendly. We have already gained some experience on how to do this in practice, primarily through their work on the pilot project, where one of the three winning consortia was led by SMEs, while the two other included SMEs and academia. As for the preparatory action, it is too early to draw conclusions. Nevertheless, the Information Day and Brokerage event, co-organized by EDA and the Commission in June, was a great success in terms of interest and participation. Roughly 50% of the 400 participants came from SMEs. As a second item, I would like to address so briefly the access to EU funding and an instrument. EDA has been supporting industry access to two major EU sources, the European Structural and Investment Funds and the COSME program. In case of the Structural and Investment Funds, it must be emphasized that it is accessible for national dual-use R&D projects. So far, within the EDA support, five projects have been able to obtain in total 5 million euro funding from the Structural and Investment Funds. And especially in respect of Croatia, it needs to be noticed that the Croatian Structural and Investment Fund environment offers a relevant opportunity to differentiated stakeholders, as the current Croatian Research and Innovation Smart Specialization Strategy includes already defense within its official dual-use approach, as validated by the National Ministry of Economy. Currently, EDA is also supporting two Croatian R&D projects in applying to structural and investment funds. One of them is awaiting the final outcome of the assessment. The second is in application process is well underway. It is also worth noticing that thanks to the EDA work in this domain, the European Defence Action Plan, published by the Commission last year, confirmed that the structural investment funds can also be used in benefit of defence. Productive investment, project and modernization of defence supply chains are particularly mentioned as potential defence beneficiaries of structural and investment funds. Regarding COSME, which is the programme for the competitiveness of SMEs, an EDA study has clarified eligibility and provided practical guidance to the defence industry on main strengths among COSME opportunities. All details about these funds and how to access them are available at the dedicated EDA platforms. So therefore, I do not plan to go in details in this domain, but really encourage you to visit our website, where there is a lot of practical information in concise format, much easier to navigate than the Commission website, I'm sorry to say. All these instruments and tools have been also developed and implemented in close cooperation and with relevant Commission bodies, which is imperative in this domain in order to make progress. What I would like to do is to conclude this brief snapshot of EDA activities promoting industry competitiveness by underlining two issues. EDA is committed to support defence industry in all its member states, whether they are primes, OEMs, SMEs, or intermediate-sized companies, and that in respect of industry engagement, we rely on two key principles, transparency and inclusive approach. Thank you very much. Mrs. Jakola, thank you very much. Pretposljednja prezentacija danas u rukama je gospodina Tima Weba, voditelja odjela za isporuku kapaciteta u upravi za strategiju NATO divizije za obrambene investicije. Mr. Webb, welcome. The stage is yours. Okay, thank you, super. Deputy Prime Minister, ministers, ambassadors, ladies and gentlemen, distinguished guests, a very good morning. It's certainly an honor for me to address such a prestigious audience. When I was asked to speak today, I was given 4 points to address, and hopefully, there they are. So I was asked to briefly describe to you the mission, the role, and the tasks of the NATO Defence Investment Division, where I work, to give some examples of national defense industries supporting the NATO capability process and ensuring that we have the right capabilities at our disposal,
In what way NATO as an organization can influence and support defense industries of its members, and where options lie for Croatian industrial enterprises to compete for NATO funds and business. So I'll start with the vision of the Defence Investment Division. The Defence Investment Division is responsible for capability delivery. For example, we exercise oversight of NATO's ballistic missile defence capability, joint intelligence, surveillance and reconnaissance, and allied ground surveillance as a few examples of the big programs that you would recognize as NATO capabilities. We also look after armaments standardization and lifecycle management. We focus on multinational cooperation, the relationship between NATO and industry, and we coordinate work with the Science and Technology Office, Allied Command Transformation, and as mentioned by a previous speaker, the NATO Centers of Excellence. In order to do this, the Defense Investments mission statement outlines facilitation and coordination of the delivery of interoperable capabilities, contribution to nations' ability to assign capabilities to the alliance, support national efforts on enhancing multinational cooperation, and monitoring and developing the relationship with science and technology, C3 staff, the armaments staff, and the communities in industry and NATO agencies. So you could say that Defence Investment's core business is first and foremost supporting capability delivery. And in our language, that's the step four of the NATO defence planning process. We understand that many nations cannot afford to maintain a full spectrum of capability, so we concentrate very much on multinational cooperation. And the benefits that that brings, of course, one of which would be interoperability. We, as I've said, we provide oversight to the Air and Missile Defense Program, the Joint Intelligence, Reconnaissance and Surveillance Program. We are currently looking at NATO institutional adaptation and improvements to NATO's capability delivery processes. We're in charge of the interface with industry. And of course, we're heavily involved in our partnerships, not least with the European Union. So that brings me to my second point that I was asked to address, examples of industry supporting NATO capabilities. The importance of industry as the supplier of capabilities for NATO is well recognized. And in each of the successive summits since Chicago, the summit communiques have called out industry as essential for acquiring the capabilities that we need. So we understand that without industry, we would not be able to operate. And we also understand that we have to move away from a transactional relationship with industry where we tell a supplier what we want to acquire and stand back and wait for it to be provided. We understand that actually it's important to work with the suppliers as early as possible in that capability delivery process. So we view the relationship with industry as a strategic enabler and very important at all stages of capability delivery. In our endeavors, we work with a group of industrialists in the NATO Industrial Advisory Group, and the NIAG, the NATO Industrial Advisory Group, reports directly to the Conference of National Armaments Directors. So this is the substructure underneath the Conference of National Armaments Directors, and the NIAG is to the far right of that screen. So as I've said, what we try to do now is work with industry at the earliest stages of capability delivery. We understand very well that if we can expose future requirements to our suppliers, then that will allow the suppliers to invest in the right areas, to invest in research and technology, to advance capabilities in areas where the alliance needs future capabilities. And when I don't need to tell you this, but when we're talking about defense acquisition, the acquisition process can take decades. And it is fair to say that Croatia is an active member in each and every one of the groups shown on the screen. So the NATO Industrial Advisory Group was created in 1968 as a high-level consultative and advisory NATO body. It's a group of senior national industrialists, mostly representing industrial groupings within their nation, and they give high-level advice to the National Armaments Directors, and they undertake technical studies
in areas where we believe we need industrial advice. So this is the voice of industry, and this is where we go, where NATO goes, to hear from industrialists. And over the last 50 years, we've conducted 200 studies, more than 200 studies. It's non-competitive, it's consensual, and it's a very, very important piece of the NATO framework. So as I've said, we've conducted more than 200 studies since the group was created. And we also now have the NIAG interface groups, whereby, again, we have a group of industrialists which are established to provide advice on any particular area. And now we're looking in the areas of cyber and allied future surveillance and control, the replacement for the AWACS capability. We also have a document called the Framework for NATO Industry Engagement. This document was noted by the North Atlantic Council back in 2013. With the aim to improve the way NATO engages with industry in a mutually beneficial, coherent, and transparent relationship. This document is basically the rules of the road when we're engaging with industry to look at the harmonization of capability requirements and looking for industry to harmonize the solutions. The FNIE includes a set of principles such as trust and transparency, fairness and inclusiveness, equal treatment and opportunity, mutual benefit and cooperation. As I've said, the Defence Investment Division applies some oversight to the air and missile defence domain, and in this case, ballistic missile defence, and in terms of joint intelligence, surveillance and reconnaissance. So turning to my third point, how can NATO influence and support industry? I'd like to highlight several elements. NATO is not a big and significant customer for industry. NATO collectively spends about half of 1% of the aggregate budget available to allied aggregate 29 allied budgets. And of course, we don't own and operate a huge number of capabilities either. There are some high visible examples, such as AWACS and allied ground surveillance, but the vast majority of capabilities that NATO relies on are delivered nationally. But NATO does have the opportunity to harmonize requirements that lead to capabilities. And I've mentioned the NATO defense planning process. We try hard to make sure that allies understand what not just what we're asking them to deliver, but what we're asking their neighbors to deliver and other allies to deliver, such that a multinational approach can be maintained. NATO also develops standards. We've got a portfolio of more than 1,200 standards and standardization publications, and again, that brings benefits in terms of interoperability. The NATO Communication and Information Agency organizes NITEC, the NATO Information Technology Seminar, and NIAS, the NATO Information Assurance Seminar, which this year is planned for the 17th to the 19th of October in Belgium. The NATO Support and Procurement Agency organizes industry days where they go to nations to expose their requirements. And in defense investment, together with Allied Command Transformation, we organize the NATO Industry Forum. And I'd like to thank Croatia for generously hosting the NATO Industry Forum back in 2014 in Split. And of course, a number of nations organize their own events such as this, where industry can expose their products, and of course you're welcome to do this at the NATO headquarters or any one of the agencies. And then looking at the longer term aspects, Allied Command Transformation in the States produces several documents, the Strategic Foresight Analysis and the Framework for Future Alliance Operations is where you can look. These documents are available on the internet. And you can go there, and that gives you a flavor of where the organization is headed in terms of the capability requirements that might be coming up in the longer term. So the last point I was asked to address, what are the options for Croatian industry to compete for NATO funds? I guess as industrialists, this is something you're very interested in. And again, NATO doesn't procure a great deal. However, defense industry can work with NATO, either directly or being part of a supply chain. And as I've said, NATO capabilities are either common-funded capabilities, such as joint ISR, command and control for ballistic missile defense,
AWACS is something that you'd recognize as a common funded capability, or they're multinationally delivered and NATO-owned, i.e. Allied ground surveillance, or national capabilities that, as a nation, you offer to NATO operations and missions. So therefore, doing business with NATO could mean a very many number of things, either delivering for your national Ministry of Defense or being part of a team winning a bid for a common funded program. You can have access to the upcoming opportunities for common funded programs through the NATO website. The HQ homepage, NATO homepage, has a link which then will take you to opportunities for industrial competition. It's a single entry point and it's open to anybody. So my advice to you would be, first and foremost, work with your Ministry of Defense. Your ministry is your advocate and your supporter. They can help you learn about opportunities, and they can also help you learn about the challenges, i.e. the legal frameworks within which multinational procurement happens. But also get in touch with and work with your delegation at the NATO headquarters. They are well placed to inform you of opportunities for participation in common funded programs. Also, register your company with the two big NATO agencies, the NATO Communications and Information Agency, NCIA, and the NATO Support and Procurement Agency. These will be critical so that you can be informed of upcoming opportunities and be able to participate in competitions. Also, look out for the NIAG studies and take part in NIAG studies. As a member of a NIAG study group, you again will be exposed to the future requirements of the organization, and it will give you a flavor for where the organization is headed for future requirements. And of course, work with me. Give me a call. I have a small team at NATO headquarters, but we can help guide you and show you where the opportunities are. And I know this isn't an interactive session, so if you do have questions, by all means, approach me at the break time. Thank you very much. Thank you, Mr. Webb. Prije nego što zaključimo prvi dio današnje konferencije i prije nego što se kasnije posvetimo i panel raspravi koja je najavljena, koja nas čeka u nastavku konferencije, još jedna zanimljiva prezentacija. S nama je danas i gospodin Paul Friedberg, zamjenik direktora SIBAT-a, Agencije za međunarodnu suradnju pri Ministarstvu obrane Izraela. Mr. Friedberg, could you join us on the stage? Welcome. The stage is yours. Good morning, ladies and gentlemen. Like in the Middle East, I have good news and I have bad news. The bad news, it's me who stands before you in the coffee break. The good news, it's only 25 minutes. Deputy Prime Minister and Minister of Defense, Minister of Interior, President of the Croatian Chamber of Economy, Ambassador to the State of Israel in Croatia, Deputy Chad, Generals and Admirals, managements of leading Croatian companies, distinguished guests, good morning. It's a great honor for me to stand here in front of you in this very important conference, and I'd like to thank the Croatian Ministry of Defense for inviting me today. A bit about the agenda in the next 25 minutes. I'm going to speak about the legacy of the Israeli industries. I'm going to speak about the unique ecosystem that we have in Israel. The frame ecosystem will be mentioned a few times during my presentation. I will be speaking about the industrial cooperation from strategy to practice. I'll be speaking about G2G advantages and a bit of the outsides of these factors. A bit about the legacy. Well, it all began, as you're all familiar with the next picture of David and Goliath. It began thousands of years ago, David and Goliath, the David sling. Today, the David sling is one of the main, stones in our BMD missile defense system, helping protect our country. The defense industry in Israel actually started many, many years before we received our independence. The State of Israel received its independence in 1948,
As you see, actually the defense industry came into years, 15 years before the state of Israel was actually at its independence as an underground manufacturer, and this is due to the threats that we had at the time on the Jewish settlements. I will roughly go through the line of time to show you about some of the main milestones that were produced in the defense industry. What is important about our defense industry, all these milestones and capabilities that were produced were for one main purpose: to support our IDF, to give our IDF the cutting edge technologies, to give the IDF, the Israeli Defense Forces, the capabilities and systems to protect the citizens of Israel and the borders of Israel. Of course, within the years, the outcomes became wider. We're talking about economic benefits, workplaces, and so on, but I will elaborate that later. Of course, as mentioned by one of our colleagues also, due to certain embargoes that we had in 1967, it forced our government to develop and manufacture self-capabilities independently. Going through the years, we, of course, had the Kfir aircraft, the Merkava tank, which is operational and serving our IDF forces till today. Of course, today we have the Merkava Mark IV. First, UAVs. UAVs were mentioned here today. UAVs, we started using UAVs operationally in the 1980s. And I can say a mass amount of flight hours in our Israeli Air Force are conducted by the use of UAVs. First satellite launch. Satellite, we have self-satellite launching and observation capabilities. This is one of rooted in our infrastructure in 1985. Lavie aircraft, which was a very big project in Israel, started off in 1987, and it was not conducted, but I think the advantages of a lot of these projects, it set infrastructure for future technologies. I'm not embarrassed here to stand and say, not all projects succeed. We're not proud about failures. Failure is part of life, but we have to learn from the failures. And the most important thing about projects that do not succeed is keeping the know-how and the infrastructure for future projects. Carrying on, we actually started our cyber defense capabilities, ladies and gentlemen, in 1996. This was a directive of our government. It's a core business today in Israel, cyber and HLS. It's a big, not just a big buzzword. I have a different presentation about cyber capabilities, so I will not elaborate here, but we actually started the cyber defense capabilities in 1996. Our Iron Dome system was operationally produced in 2011, and after 2.5 years, it had its first operational interception. This, I could say, is a very advanced anti-missile ballistic system. It's protecting our citizens and our borders on a daily basis, and it's been operationally used in the conflicts and challenges we've had in the past years. Our last conflict down south in 2014, over 4,000 rockets, ladies and gentlemen, 4,000 rockets were fired to the state of Israel. 95% of the rockets that were shot were intercepted by our Iron Dome system. And of course, another layer of our BMD systems is the Arrow 3, which is also rooted in our infrastructure of the industry. Behind the legacy, just a few key factors and influences. Of course, supporting the industry, it's not just a declaration. It has to come on practical workshop, it has to come through budgets, it has to come through working groups, and it has to be monitored and taken care on a daily basis. The geopolitical reality, I've mentioned, Israel is a small country. We've been fighting for peace over the last decades and hundreds of years. Unfortunately, not all our neighbors are friendly neighbors. And the IDF is one of the main key factors in building up our industry. Of course, as I mentioned, I'd like to underline this again, is giving the IDF the capabilities to do their job.
The unique ecosystem, I will mention this later on in the presentation, government or R&D, industry and IDF. This is the unique ecosystem we have in Israel. I will elaborate it in a few more slides. And combat-proven solutions. This is another key factor behind the industrial capabilities. As I mentioned, unfortunately, our country is facing great threats also in the closer borders and also in the far arena. And I could say a lot, 90% of the systems developed in our defense industry are combat proven. So actually the IDF is a test bed for these systems. It's not laboratories, it's not just a field test, it's combat proven systems that are being used over the years, developed over the years. We try to improve them over the years. So this is also part of the ecosystem and the reality in our region. Yes, there are social and economical benefits, as I underlined before. As I underlined in the beginning of the presentation, our industries were built and supported to build up our eye defense and defense forces. Over the years, we have seen that there are economical benefits, GDP benefits, seed companies, startup companies, work opportunities, and I would say this is the part of the ecosystem which is happening because of the development of our defense industries. Budgets will always be a restraint. I will elaborate on this later. And keeping unique industrial capabilities and production lines. Each country has different threats, different restraints. In wartime or in conflict time, you have to make sure that your industry and defense industries have the capabilities and have the production lines to supply your Croatian armed forces with the needs that they, with their needs, and this is something which is very challenging. It demands budgets, it demands investing also in R&D centers and excellency centers. A bit about the unique ecosystem that we have in Israel. I would like to define our ecosystem with the Israeli MOD, our IDF, as I mentioned, anchor in the defense arena, and of course our defense industry. Again, our IDF doesn't sell defense projects. It supports the MOD, the industry supports the IDF, and again, the combat-proven systems at the end are reaching the IDF's hands. A bit about the Israeli MOD. What do we do to support and promote our industries? I come from SIBAT, the International Defense Cooperation Directorate, within the Ministry of Defense. We support our companies on a national level. We're a partner in defense in marketing efforts, in facilitating international cooperation, generating G2G agreements. We truly believe that G2G agreements, besides the connection between the industries, the transfer of know-how and TNT, brings broader and deepening, I would say, the relations and the cooperations between countries. We identify cooperation opportunities and joint ventures. We market and sells IDF inventory. And we organize the national pavilions at international defense exhibitions. I would say today our objective in these international pavilions and exhibitions is to try to bring added benefit to our industries and companies, organizing B2B activity, special seminars, and so on. A bit about the IDF, as I mentioned. Based on combat-proven solutions and the best breed of the know-how, the IDF invests, yes, ladies and gentlemen, invests in budgets in developing knowledge centers and infrastructures within the industry. That means certain budgets from the IDF or the R&D division within the MOD are invested inside the industry. They support the defense exports on G2G projects. This is what I mentioned before. The advantages of a G2G project could be mutual training, transferring know-how between between the ops and other ops-to-ops meeting. Of course, the IDF, as I mentioned, as an operational test field of weapon systems, it's no better place
to test the weapons. Unfortunately, due to all the conflicts we have, these weapons and systems are being tested on a daily basis and used on a daily basis. A bit about the defense industry as a center pillar of the security concept. Of course, it's a workshop for development and product of systems, manufacturing infrastructure and industrial base, national knowledge centers and infrastructures. I mentioned this before. In a lot of our government-owned industries or private industries, we have national knowledge centers which are supported also by budgets by our Ministry of Defense. The support of logistic systems, our industries are supporting today a lot of, even the infrastructure products could be on a PPP basis or so on. And of course, responding to the IDF's needs in exchange rate. In 2014, in the conflict we had down south with the Hamas, the industries were giving on-day support to the IDF's needs. And of course, I would say it was like one big skunk shop in order to support the IDF's needs. Of course, leading defense technologies, I'm not going to go into details. This is just a few of the main technologies that our industries are dealing with, from precise guide ammunition to firearms to cyber defense, training. Ladies and gentlemen, training today, it's a very big issue. We tend not to put budgets down or forget the training issues in contracts. I encourage the industries here today, the Croatian industries, to mark this down, to underline the training issues, and it gives a benefit, it will give a big benefit to the Croatian forces. Just a bit about the emphasis of the structure of the local market in Israel. Most of our sales today are abroad. This is due to budgetary strains. And because of our big export, Israel is a big defense export, it helps keeping the quality edge capabilities of our IDF. We've seen a significant growth in the last decade. Most of the Israeli market is owned by governmental companies, 61%. This is because the size of the big governmental companies we have in Israel. We have four central industries that hold most of the resources. Of course, we do promote and encourage fair play and between all the industries. MOD is a central player, I will elaborate on this. And local, the importance of supporting the IDF, which I've underlined before. This is just a short slide about the industry as part of the national economy. Although, if we look at the whole section of the industrial section, the defense industry is only 2% of the, 12% is the whole industrial capability of Israel, and the industry is only 2% of that. However, the defense industry accounts for 15% of the industrial product within this 12%. A bit about the structure of the defense market. As I mentioned before, 74% is overseas sales, 61% governmental owned companies, and the rest are private owned and SMEs. It was mentioned throughout the morning today about SMEs, and I will elaborate about the importance of the SMEs. As I mentioned before, we have budget restraints in Israel. Of course, our defense exports serve to preserve the infrastructures and reduce the burden on the defense budget. And this is done by sales and export, keeping the industrial infrastructure and keeping the ability with the industries to give the operational response to our IDF forces. Today in Israel, I would say within all the circles of employment, where there are about 78,000 people working around the defense industry. You see the numbers here, 42 employed. Of course, the rest are CAA, suppliers,
services and employment along the supply chain. So it is a big industry. It's not all pink, it's not all bright. There are daily restraints and difficulties and challenges. Of course, I'll speak about the constraints on our industries. I'm sure that in Croatia you have the same contrast with the industries in MOD. Regulations. There is export control regulations. As we are a country, we are developing our best technologies and capabilities for our IDF. There are certain capabilities which we do not export and do not share with any other partners. So of course, this is export control. There are government companies and laws. 61% of our defense arena is a governmental company, so they are restrained in this. And there are security and national limitations. Government of the owner. Of course, the government we see as the big body who are not flexible. This is something that we are working on. Sibata's international directorate, we are trying to be business flexibility. There are difficulty in leading changes in the government. Of course, changing laws on certain issues. Government as a customer. One day we are a customer, one day we are a regulator, and one day we are doing G2G. So we are using a few hats, and this is a challenging issue. And IP. It's not been mentioned here today, but the IP, who does it belong to? Does it belong to the industry? Does it belong to the government? Does it belong to the MOD? This is something that we're discussing these days. The business environment, of course, there's export challenge. There's tough competition in Israel and abroad. There are fantastic international companies. I travel once a month. I meet my international partners. I'll be next week in London. Ladies and gentlemen, there are fantastic international companies around the world, and the competition is tough. And of course, there's a high sensitivity to changes. We've seen changes today in refugee issues, HLS, cyber. The MOD and the industry has to have the ability to make fast changes and to adapt not only technologies, but marketing issues to the international market. So this is something that the industries and the government are working on. And financing, this is also an issue. I'm sure everyone sitting in this room is facing this issue on big projects, on long-term projects. Today, financing is becoming a critical factor in these projects. I'd like to talk about five more minutes I have left. I promise to finish in time. So I'd like to talk about the industrial cooperation from strategy to practice. Of course, how do we do it inside Israel? Fair purchasing conditions directed by the MOD. We have a mechanism of supervision and control of purchase prices. We have a director with the MOD who does all the purchasing for the IDF. Balancing interest in various hats. I spoke about it. One day we're a customer, one day we're an owner, a regulator. Preference under tender regulations. Of course, we like to see fair competition and ongoing competition. And assisting SMEs, industries, also in peripheral areas. I will say a few words in the summary of this presentation. Ladies and gentlemen, a stable, strong, and profitable industry contributes to the strengthening of our IDF. A bit about the contribution to the industries, we see that, as I mentioned, the contribution goes far over the GDP that I presented before. We have G2G advantages. We're boosting technology in the global front, habitat for innovation and startups. I could say many, many startups today in Israel, if they defense or not defense, are young officers coming from the IDF and intelligence corps, brilliant minds, taking basic technology and turning it into magic. Wide employment circles, very important.
investment in R&D. This brings a lot of investment, high productivity, and of course, engines of growth for the exports of the products. We like, as I mentioned before, we like to work on a G2G, government-to-government basis. We do have other frameworks, C2G and C2C. But our directive from the CIBAT, Ministry of Defense, is to promote G2G activity. A bit about the G2G advantages. Of course, it's a direct procurement. It cuts bureaucracy. It's a verification by the MOD of the proposals. We monitor the prices, schedules, SOWs, etc. Assurance of the capabilities. Of course, we compare the capabilities with our partnering companies. We monitor and period inspections, integration and training, as I mentioned before. And logistics support. This is also, as I mentioned, logistics support after sale, warranty, and training. It's a very important issue. I would like to conclude in a few words. It's my second visit to Croatia. You have a great country. You have a great defense industry. I visited some of the industries here. I was very impressed with the machinery, with the high capabilities, and I know there's a bright future for the Croatian defense industries. I would like to say a few words about the ecosystems. My advice, I would like to see industrial parks in Croatia, in the cities. I encourage the mayors of the different cities to give tax benefits to startup companies, to companies who are hiring students, to companies who are doing long-term projects. This will only come from pressure from the defense industry, from the Ministry of Defense on these mayors. I encourage all the defense industries to hire students. Ladies and gentlemen, you're getting 150% of your Croatian krona by hiring students. 100% you're paying them in the salary, and the other 50% is being paid by the university. These are young, bright minds. Bring them into your industries, hire them, give them good salaries. The outcomes will be amazing. I encourage the government, of course, on the regional level, to give tax benefits to companies who are hiring students. First degree students, second degree students. It's a win-win situation. Of course, there's a big advantage for, as I mentioned, high-tech parks. In Israel, if we're looking down south, today we're fulfilling Ben-Gurion's vision of settling the south. We have a huge high-tech park which integrates industry, IDF, Ministry of Defense, and the Academy. So yes, in our country, we still have a lot to do. And of course, I encourage these items that I mentioned here in Croatia. Once again, I want to thank the organizers of this conference for inviting us. Of course, the Croatian Ministry of Defense for inviting us today to talk. And I wish you a successful day. Thank you very much. Mr. Friedberg, thank you for the encouragement. Hvala svim govornicima do sada. Zaokružit ćemo ovime i ovime zapravo zaokružavamo prvi dio našeg današnjeg druženja i prvi dio konferencije. Slijedi nešto malo kasnije panel rasprava, no vrijeme je ipak za pauzu. Za 20 minuta se ponovno vidimo. Hvala vam.
Test 1, 2, 3. Javlja se. Tri panela.
1, 2, 2, 2, test, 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 1, 2, 1, 2, 1, 2, imaš me? 1, 2, 1, 2, broj 2, 2, 2, 2, 2, druga stolica, 1, 2, 2, 2, 3, 3, 3, 3, e, taj je glasan jako, to je razlika između ova dva prva, 4, 4, 4, taj isto tih, 1, 2, 2, tih, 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 to je dobro. Sad se čuje i tu. 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5, digni još, digni, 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 e, to je dobro. A, okej, okay. Idem probati još 1, 2. 1, 1, 1, 2, to je dobro. 2, 2, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3, jesu iste glasnoće? Jesu? A? 4, 4, 4, taj glasan. I 5, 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 dobar. A? Okej. Okay. Thank you.
Dame i gospodo, dobar dan još jednom, lijep pozdrav. Zamolit ću i dame i gospodu da se udobno smjeste. Hvala vam puno na pažnji. Dobrodošli natrag. Drugi dio konferencije Jutarnjeg lista, Hrvatska obrambena industrija kao izvozni brend je pred nama. Jedna zanimljiva panel rasprava u sljedećih otprilike 45 minuta. Predstavit ću onako brzo potezno paneliste s lijeva na desno. Gospodin Alojz Šestan, vlasnik i direktor tvrtke Šestanbuh. Gospodin Gordan Kolak, tajnik Vijeća za domovinsku sigurnost. Zatim gospodin Mislav Brlić, voditelj djelatnosti projektiranja i razvoja plovnih objekata Brodosplit d.d. Gospodin Željko Pavlin, direktor tvrtke HS Produkt d.o.o. i gospodin Ivica Nekić, predsjednik uprave agencije Alan d.o.o. Ovu panel raspravu vodit će radijski i televizijski urednik i voditelj kolega Mislav Togona. Hvala ti lijepa, Jelena. Drago mi da vas vidimo u velikom broju i u drugom dijelu naše današnje konferencije. Nakon ovoga ćemo imati prilike i za neformalno druženje, dakle ručak, čašicu razgovora, kako se ono kaže, i vjerojatno sklapanje nekih novih poslovnih kontakata. A ovdje pred vama je moćna gomilica, vjerujem da ih dobro poznajete. Dobar dio njih zaslužan je za uspjehe hrvatske obrambene industrije, prije svega ove izvozne rezultate. Koliko je aktualan naziv Hrvatska obrambena industrija kao izvozni brend, dakle naziv cijele konferencije, pa i ove panel rasprave, najbolje govore podaci od kojih ste danas neke već i čuli, nije na odmet utvrditi gradivo. Dakle, prošle godine hrvatska obrambena industrija rasla je stopama o kojima ostatak našeg gospodarstva, ako izuzmemo turizam, može samo sanjati. Dakle, lani 20% i tu odnosno na godinu prije koja je rasla preko 30%. To znači da imamo odlične proizvode, da imamo sjajne izvozne adute, velike potencijale daljega rasta, zahvaljujući među ostalima i petorici naših današnjih panelista koji proizvode i distribuiraju vrhunsku opremu od suvremenih jurišnih pušaka i pištolja preko na svih kontinentima traženih kaciga do iznimno zahtjevnih brodova itd. Na početku panela naravno nameće se čitav niz pitanja. Prvo, kako država konkretno može pomoći našim izvoznicima? Ili ovdje vrijedi ona, samo nam se nemojte petljati u posao, samo nam nemojte pomagati. Ili možda ipak trebate. Koliko novca ćemo potrošiti za nabavu eskadrile borbenih zrakoplova? Čuli smo potpredsjednika vlade koji je o tome govorio. Velik novac će se potrošiti. Pitanje je koliko će se vratiti kroz neki oblik offseta, mada se to tako više ne zove, u hrvatsko gospodarstvo, u hrvatsku obrambenu industriju. Koji su potencijali Europskog obrambenog fonda? Težak je 5,5 milijardi eura svake godine. Koja je budućnost sigurnosne i obrambene industrije, kako se u njezin razvoj mogu uključiti razne grane gospodarstva, poput primjerice hrvatskog IT sektora koji također skokovito raste. Ova rasprava je zamišljena interaktivno, dakle bit će dovoljno u završnom dijelu da podignete ruku, da vas će doći kolegica s bežičnim mikrofonom ili ću ja doći pa ću ga držati. Vi ćete nam se tada predstaviti i postaviti svoje pitanje koje treba adresirati nekom od naših današnjih panelista. A ja ću krenuti s lijeve strane, gledajući od publike. Dakle, s nama je direktor Šestanbuha, Alojz Šestan, kojeg znaju na svim kontinentima, kako sam rekao, prije svega zbog zaštite, zbog njegovih kaciga. Malo prije smo i vidjeli i čuli, dakle, u onoj prezentaciji potpredsjednika vlade, da se velik novac sprema potrošiti na nabavu eskadrile borbenih zrakoplova. Kako se osigurati da se barem dio tog novca vrati u Hrvatsku? Pa u više navrata ovih tjedan dana najave ove konferencije, a i danas bilo je podvučeno da naša hrvatska obrambena industrija koju čini 50-ak izuzetno kvalitetnih tvrtki, izvozi otprilike između 220 i 250 milijuna eura. To su sve proizvodi koji su našli svoju nišu na svjetskom tržištu. Nekad su to i bolji proizvodi od naše konkurencije. Mi svi imamo kapacitete i možemo povećati našu proizvodnju i za 50%. A ako dodamo tim tvrtkama koje proizvode izvozne artikle, prehrambenu industriju, IT industriju, ako dodamo još i farmaceutsku industriju, tu se stvara jedan potencijal od preko pola milijarde eura novaca. Na taj način mi se svi možemo uključiti u takozvani famozni offset.
To je sposobna industrija koja se može uključiti. Ako k tome dodamo još i ulaganja nekih stranih kompanija kao u vidu nekakve tehničko-poslovne suradnje, to može doći i skoro i do milijardu eura, ja sam siguran u to. Duboko sam uvjeren u potpredsjednika vlade, ovdje nazočnog našeg ministra, koji je u krajnjoj liniji pokrenuo onaj projekat sigurnosti države, da on to dobro iščitava, da on to dobro sluša, da on to dobro zna, sam je bio gospodarstvenik 15 godina i da će nam svima skupa pomoći, a i vlastitoj državi, ako budu takve velike kapitalne investicije, da se one plate tim famoznim offsetom ili nekim drugim vidom plaćanja. Definitivno Hrvatska vjerojatno treba zrakoplove, ali definitivno naša industrija je moguća i pomoći će u tom smislu. Mi dobivamo, Hrvatska država nekoliko struku ima će korist. Prvo, neće biti više odljeva kadra, mladih inženjera, doktora, profesora. Mi ćemo zaposliti više ljudi. Naše će tvrtke dobiti potencijal za inovacije i razvoj. Mi smo danas slušali od mnogo ovdje predavača, pogotovo mene impresionirao gospodin iz Izraela, koliko ta država za inovacije, za istraživanja izdvaja novaca. Znači, na taj način naše tvrtke će stvoriti vlastiti novac, vlastiti kapital za budući razvoj. Što Dobar, gospodin Šestan, kako to napravite da ne bude mrtvo slovo na papiru? Kad su u pitanju bile Patrije, slušali smo bit će offset, vratit će se novac u Hrvatsku, koliko je toga realizirano ili nije realizirano i kako ovo što sad govorimo pretočiti u konkretne ugovore, pretočiti u konkretni novac koji će se vratiti u hrvatsku industriju? Samim povećanjem naše proizvodnje, znači ako povećamo kapacitete, punit će se proračun. Iz proračuna se splaća sve. Ponavljam, vjerujem da će potpredsjednik vlade nas prepoznati, da nas prepoznaje. U krajnjoj liniji, s njim smo već o tome razgovarali, on će sigurno pokrenuti akcije, aktivnosti u tom smjeru da se te velike kapitalne investicije, ponavljam, plate uz pomoć naše proizvodnje. Dobro. S nama je i tajnik Vijeća za nacionalnu sigurnost, ali istovremeno član savjetodavnog tijela ministra obrane vezanog u stanje i perspektive borbenog aviona Hrvatskog ratnog zrakoplovstva, Gordan Kolak, ujedno i na čelu jedne velike tvrtke u Hrvatskoj. Gospodine Kolak, kako vi vidite tu situaciju? Što će se birati? Hoće li se birati kompanija ili će se birati zemlja partner ili kako će to izgledati? Mislim, danas i kroz svoju prezentaciju potpredsjednik vlade istaknuo jednu od ključnih promjena u ovom pristupu nabavke višenamjenskog borbenog aviona i ta promjena ide u smjeru odabira zemlje partnera koja će onda na toj government-to-government suradnji garantirati upravo ovo što vi danas i pitate na ovoj konferenciji, garantirati ispunjenje određenih ugovornih odredbi koje idu u smjeru toga da i Hrvatska država od takve jedne investicije mora ostvariti određeni povrat. Naime, mi ovdje govorimo o tome da investirajući novac u nabavku višenamjenskog borbenog aviona želimo osigurati jednu kvalitetnu osnovu za daljnji razvoj gospodarstva. U ovom trenutku ne mislim isključivo samo na obrambenu industriju. Da, to je jedan onako direktni povrat uključivanje kapaciteta hrvatske obrambene industrije vezanih uz predmetnu nabavku aviona. Međutim, govorimo ovdje i o potencijalima nekakvih greenfield investicija, nekakvih investicija u šire gospodarstvo kroz koji možemo onda vraćati tu investiciju, otvaranje novih radnih mjesta, otvaranje nekih novih projekata, transfera tehnologije, transfera znanja, kroz koji možemo stvoriti određeni potencijal kojeg u ovom trenutku nemamo. I to je jedna od ključnih pretpostavki ulaska u ovaj projekt kroz koji već jedno vrijeme razmišljamo na koji način sve one naučene lekcije koje smo do sada imali, koje ste recimo i u svojem pitanju spomenuli, primjerice Patriju i offset. Jesmo to na loš način naučili? Pa gledajte, ja mislim da se ljudi najbolje nauče na iskustvima koje bole. Jer najbolje čovjek nauči koliko vatra peče kad se opeče. To kad vam neko kaže da vatra peče, a vi niste probali, je upitno koliko ste dobro usvojili kao znanje.
Smatram da svaka takva lekcija nam koristi i upravo smo analizirali u početku definiranja ovog koncepta sve te lekcije koje smo kroz godine imali, koje smo naučili i odlučili se za jedan pristup u kojem država, partner, mora garantirati Hrvatskoj državi povrat na investiciju koju ćemo imati. Dobro. Kad smo već kod države partnera, spominje se u tom kontekstu, dakle, Ministarstvo obrane je uputilo poziv, je li tako? Četiri zemlje se spominju. Sjedinjene države, Izrael, Švedska i Južna Koreja. Kako su vaše iskustva, gospodine Pavlin, na tim inozemnim tenderima, kad se vi prijavite sa, imate odličan proizvod, dakle, ovu jurišnu pušku, imate tako, kaže bacač ili pucač granata? Bacač granata, dobro. I vi dođete na neki veliki natječaj, dođu neki veliki igrači, kompanije koje imaju proračun kao hrvatski BDP. I što se onda gleda? Koji ima bolji proizvod, koji ima jeftini proizvod ili čiji su pregovarači, diplomati napravili jači pritisak? Pa ne radi se to možda nužno uvijek i u kompanijama koje imaju veći proračun nego hrvatski proizvod, barem u našem segmentu, mi smo mali, te puške i pištolje ne mogu se uspoređivati s avionima ili tako nekim firama kao što Lockheed Martin, koje doista jesu veće od cijele hrvatske države. Ali, znači, broj jedan doista gleda se kvaliteta i to je ono što je osnovno, barem za ozbiljne zemlje koje nabavaju pješačko naoružanje, znači pričamo samo o segmentu koji nekoliko poznajemo. Znači, niko sebi neće, to je temeljno naoružanje vojnika u kojem u konačnici ovisi njegov život i niko se ne igra s time, barem ne u ozbiljnim državama. Primjer je koliko je doista to pješačko naoružanje važno, možemo vidjeti, ne znam, primjer Iraka i Afganistana, gdje su velesile kao što je to Amerika uz pomoć svojih saveznika vrlo brzo riješile se ovog teškog naoružanja i onda idućih 10-20 godina vode borbu doista protiv pušaka koji je teško izboriti se. Tako da to naoružanje doista pješačko ima veliku važnost. I to je prvi kriterij što se gleda unutar NATO-a. Nakon toga dolazi cijena koja nije presudna i jedan vrlo važni dio je ja ću to reći, utjecaj i ti industrijski transferi. Oni se obično ne vide, ali imaju vrlo veliku ulogu. Znači, velike zemlje ne moraju doista ne definirati to ni uvjetima natječajima, ali se doista pazi, mi ćemo od tebe kupiti ovo, ti ćeš kupiti od nas. U konačnici, Europska unija danas je doista u nekim dijelovima se ponaša kao jedna država, makar mi to doista ovako u svakodnevnom životu ne vidimo uvijek, ali ima to i pozitivnih strana, jer upravo je ovo što smo danas imali prilike čuti, da su neko je unutar NATO-a, unutar Europske unije radio nekakvu analizu, pa je došao do nekakvih komparativnih prednosti i onda se tamo pojedinim državama, pojedinim firmama koje doista imaju te komparativne prednosti, nastoji iskoristiti da se jednostavno duplaju kapaciteti. S druge strane, na ovaj ili na onaj način se nastoji kompenzirati ako jedna država od druge države kupi pušku, da ta druga država nešto drugo proda. Da li je to u vojnoj industriji, obično je, ali može se to kompenzirati i na razne druge načine. U tom smislu, mi koji dolazimo iz Hrvatske sigurno malo toga imamo što za ponuditi. I to je na neki način moje razmišljenje kada pričamo o avionima, da se malo dovežem. Mi moramo biti realni. Ovdje smo spominjali jedan loš primjer Patrije, da se to ne ponovi. Pitanje je kako se to neće ponoviti. Pitanje je šta to Hrvatska država ima ponuditi. I još jedan faktor koji mi se čini da se malo uzima u obzir, a to je da je danas nije problem proizvoditi, danas je problem prodati. Proizvodnja je otišla daleko naprijed, ja ću malo reći da ne izgleda to prepotentno. HS produkt bi se obvezao i bez ikakvih problema da za 10 godina može dignuti proizvodnju da zadovoljava cijeli svijet sa naoružanjem pištolja i pušaka. Ne samo HS produkt, to mogu napraviti i druge vodeće firme, svjetske Heckler i Koch, ne znam, američki proizvođači Smith & Wesson. I to nije problem. To svi znamo koji jesmo u tom segmentu, koji dođemo na jedan nivo. No, međutim, svijet je malo tržište ograničeno. I borba je ne za proširenje tržišta, jer to je jedan mali kolač i svi mi pitanje kako ćemo uzeti dio svog kolača. I kada govorimo da ćemo Hrvatska napraviti kroz tu suradnju aviona, moramo voditi u toj nekakav industrijski tražit će kompenzaciju za kupovanje aviona, moramo o tome voditi računa. Niko od nas neće kupiti ono što mu ne treba. A konkurencija i u našem fahu, i u, ne znam, gospodina Šestana i masu drugih firmi je velika.
Znači, moramo biti realni, dobro prosuditi ono što možemo i moramo u konačnici gledati neke niše koje možda nisu na prvi pogled vidljive, ali mogle bi se iskoristiti. Koje niše? Pa ja bih to prvenstveno spomenuo neke možda manje firme, IT tehnologiju, neke možda firme koje nisu direktno vezane na tu namjensku proizvodnju, kako još uvijek kod nas se vole zvati, jer danas više nema namjenske proizvodnje, proizvodnje oružja, mi smo tu u nekakvom još uvijek podjeli koja definitivno u svijetu više ne funkcionira. Danas je jedan od glavnih nositelja sigurnosti NATO-a je Google, a ne Lockheed Martin. Znači, ta svijest još kod nas se nije promijenila. Znači, Google kao motor obrambene industrije? Pa možete pogledati strategiju NATO-a. Bili smo prije 2 godine u Splitu i sami u smjernicama NATO-a se navode te firme. Jednostavno, neko je pametno radio analizu, pa je rekao, jedan Google je danas jači od Lockheed Martina, Boeinga i još takve 2-3 kompanije zajedno. Šta to znači? Da nema novaca, da ulaže investiciju. Sve više se razvija i to ratovanje IT tehnologijama, sigurnost, informatičke sigurnosti ima sve veći značaj, ali jednostavno je tu stvar čak ne samo u tom segmentu gdje takve informatičke firme sigurno vode, nego snazi novaca. Oni mogu uložiti više nego svi druga obrambena industrija zajedno. Tu se neke stvari mijenjaju. Normalno, hrvatske firme nisu tu, ali hrvatske firme možda ne trebaju ponuditi samo gotove proizvode u zamjenu za avione, iako mi to volimo, mi šestan, mi imamo gotove proizvode koji su konkurentni u svijetu i sigurno se tu može nešto praviti. A možda može ponoviti kooperaciju s nekim velikim firmama. Možda tom Lockheed Martinu ili ne znam nekome drugome treba jedan kooperant u nekom specijaliziranom segmentu elektrotehnike, elektronike, informatike. Čuli smo ovo danas i od profesora Ćosića da ima puno tih nekih stvari koje se razvijaju u Hrvatskoj. Mi znamo i neke firme. Mi smo ovdje predstavnici neke firme koje dosta izvoze, ali ima tu u našem sektoru puno tih firmi koji možda mogle biti kooperanti tim velikim firmama. Znači, da iziđemo iz one oštre podjele, mi ćemo kupiti avione, neko će kupiti naše puške, pištolje i tako dalje. Znači, može se ponuditi još drugih stvari, ali će ti potencijalni kupci kupiti samo ono gdje mi budemo konkurentni. Dobro, govorimo dakle opet o izvozu, govorimo o eksponencijalnom rastu izvoza, hvala Bogu, barem u jednoj industrijskoj grani da je to tako skokovito, međutim istovremeno govorimo i o domaćem tržištu. E sad, koja je granica, gospodine Nekiću, isplativosti nekog proizvoda? Vidjeli smo onaj uvodni promo film, vidjeli smo dakle kako je opremljen hrvatski vojnik. Čuli smo i ministra unutarnjih poslova, dakle i hrvatska policija se sada ubrzano oprema hrvatskom opremom, međutim je li to dovoljno? Pa dakle, to je odlično pitanje i treba jasno reći činjenicu da je obrambena industrija osuđena na izvoz. Bez izvoza obrambena industrija ne može postojati. Kao što je rekao kolega Pavlin, jedna ili dvije tvrtke mogu zadovoljiti potrebe kontinenata i više, a kamoli ne malih zemalja i puno veće zemlje od Hrvatske sa 10-struko većim budžetom i sa 10-struko većim brojem stanovnika ne mogu zadovoljiti potrebe minimalnog postojanja proizvodnje. Znači, ako bilo je nekih razmišljanja, možemo li mi proizvoditi samo za unutarnje tržište da se ne izlažemo političkim rizicima, nekim drugim rizicima izvoza i prodaje? Ne, to je nemoguće. Jednostavno, hrvatska ili bilo koja obrambena industrija ujedno znači izvoz i proizvodnja samo za domaće potrebe, to može biti zvijezda koja bljesne i traje... Dobro, ali trebamo neke proizvodne kapacitete koji su strateški bitni. Evo sad se radi, dakle, ta strategija nacionalne sigurnosti, kaže potpredsjednik vlade, treba mi tvornica streljiva. Dakle, nedavno smo imali onu situaciju da je bio interventni uvoz, jel tako, iz da. Bosne i Hercegovine, iz Srbije, ali nemamo streljiva. To je dobra dvojba. Znači, u tom slučaju treba razmišljati kako napraviti proizvodni pogon za koji smatramo da nam treba, ali ga napraviti prije svega na način da bude isplativ i da nam ne bude trošak i teret. I tu ima rješenja. Kakvih rješenja? Dakle, to bi onda privatni kapital se uključio? Rješenje je svakako privatno-javno partnerstvo gdje bi država zajedno sa privatnim poduzetnicima, kao što vidite, to su naša iskustva iz Domovinskog rata, a danas smo vidjeli cijenjenog kolegu iz Izraela sa izuzetnom prezentacijom gdje je samo posvjedočio naša razmišljanja. Znači, zajednički nastup privatnog
partnerstva i države mogu donijeti izuzetne rezultate. Privatni kapital rješava problem financiranja, rješava probleme menadžmenta, on je strašan antibirokratski i antiadministrativni instinktima, bori se protiv viška nepotrebnih radnih mjesta, proizvodni procesi teku puno bolje i puno su kvalitetniji, a država je isto tu važna. Vidite, sve ovo što postoji u Hrvatskoj, to je sve isto tako zbog toga što je Hrvatska država ulagala. Bez dvojice ljudi iz Karlovca, Žabčića i Vukovića i njihovog direktora i njegovih zaposlenika ne bi bilo ni puške ni pištolja, ali isto tako da Hrvatska država nije dala te ugovore na početku, isto ništa ne bi bilo. Ista je stvar i sa gospodinom Šestanom, ista je stvar sa svim našim proizvođačima, ali država sama isto ne može riješiti te probleme. Znači, privatno poduzetništvo, privatni kapital i država koja će osigurati okvir i sigurnost i koja će smanjiti tržišne rizike. Znate, u proizvodnji svega postoje rizici i situacija na svjetskom tržištu se mijenja. Nešto što se traži u određenom trenutku, nekad se po 5 do 10 godina ne traži. E, ta država mora uskočiti, ta država mora ponuditi ugovore, mora ponuditi neke druge poslove, neke nove narudžbe koje će biti njoj od koristi. A samo plaćanje hladnih pogona možda je i to rješenje, ali ja nikad ne bi digao ruku za njega i ne bi ga nikome savjetovao. Gospodine Brliću, za koliko? Za 2 tjedna ovaj prvi od 5 ophodnih brodova kreće u probnu vožnju. Čujem da je to čudo tehnologije. Koliko je tvrtki radilo? Kako to izgleda? Što to radi? Mi smo se zaista potrudili da napravimo brod koji će na svjetskom tržištu biti zapravo poslije nekakav krik tehnologije vezano za... Malo približite mikrofon da vas bolje čujemo. Posljednji krik tehnologije vezano za patrolne brodove u toj njegovoj veličini. Ono što je zanimljivo i novo na tom brodu, a što nemaju recimo druge ratne mornarice i drugi proizvođači, to je su ćelijske povišene čvrstoće trup. Znači, mi imamo recimo oplatu broda koja je tanka samo 4 mm. Na taj način smo uspjeli izuzetno smanjiti otpor broda, odnosno omogućiti naše... Onda kalašnjikovom neko izrešeta i potone, ne? I drugi se tako mogu izrešetati. Znači, to je ispod vodne linije. Dobro. I omogućiti Ministarstvo obrane zapravo veliku uštedu u potrošnji goriva na taj način. Ugradili smo aktivne stabilizirajuće stabilizatore za stabilizaciju ljuljanja broda. Na taj način u mnogo čemu poboljšali operativnost broda i njegove plovne karakteristike. Teškim vremenskim uvjetima. Teškim vremenskim uvjetima, tako da će posada zapravo na svakom stanju mora biti odmorna i moći će sudjelovati aktivno u traganju i spašavanju, što su zapravo osnovne zadaće tog broda. Tu možemo još spomenuti u slučaju naplavljanja dva susjedna prostora, dva odjeljka broda, brod će biti nepotopiv, što konkurencija nema. Mi imamo isto također na brodu aktivnu zaštitu od nuklearno-kemijsko-bioloških sredstava, znači imamo jednu cidadelu zatvorenu u slučaju da dođe do takvog stvara, ne može doći do prodora plina i tih sredstava u brod i kompletno u cijeli dio broda gdje se nalazi posada. Znači, brod je dalje aktivan i može obavljati svoju funkciju. Znači, ima puno toga i ono što se posebno ponosimo da zapravo smo uključili cijelu hrvatsku industriju, preko 40 firmi sudjeluje u opremanju broda, naravno uz nas, uz Brodosplit, koji je nosio cijelog tog posla. Od automatike, sustava za razvod elektroenergetike, brodskih vitala, posebne senzorike, senzora, komunikacijske opreme, evo, jako puno zapravo hrvatskih firmi. Na taj zapravo način tu se vidi ulaganje države pomaže i direktno i indirektno zapravo razvoju ostalih firmi. Na taj način puno firmi je uspjelo doraditi neki svoj proizvod, razviti i sad će to moći nuditi u svijet. Eto. Dobro, ono prvo što pitaju kad neki naši proizvođači dođu u svijet, pitaju dobro, a gdje je to testirano u stvarnim uvjetima, jel vaša vojska ima takvu stvar? Dakle, u ovom slučaju vi kažete da,
Hrvatska obalna straža? To je zapravo osnovno i prvo pitanje, pitanje svih pitanja, svi prvo pitaju da li ste vi taj brod uspjeli testirati, odnosno da li je taj brod u službi u vašoj vojsci, u vašoj mornarici, ako je, onda mi možemo ići dalje razgovarati i prodavati i sa svim tim našim sredstvima. S tim se vi susrećete, kad odete u Abu Dhabi na sajam, pitaju vas ko sve koristi vaše kacige, je li tako, gospodine Šestan? Pa definitivno, ja bih se samo htio malo nadovezati ono što je rekao gospodin Nekić. Ja ovdje mogu to posvjedočiti, ovdje su ljudi koji sjede, general Miljavac, general Mareković i ostali drugi. Naime, tvrtka Šestan Buš je počela svoju proizvodnju i počela se baviti tim vojnim proizvodom u tijeku Domovinskog rata, 1993. i 1994. godine. Mi da nismo dobili prve ugovore od njega, od te naše vojske, da nam ti ljudi, stručnjaci koji su ono vrijeme bili, da nismo pomogli, danas tvrtke Šestan Buš ne bi bilo. Ne bi bilo u Hrvatskoj proizvođača najbolje kacige na svijetu. Sinergija između vojske i proizvodnje mora biti. Ja se ovdje ovim ljudima zahvaljujem. Ne samo moja firma, kompletno hrvatska obnovljena vojna industrija je rasla sa našom vojskom. I zato duboko vjerujem, ponovit ću još jedan put, duboko vjerujem u našeg potpredsjednika vlade, duboko vjerujem u našeg ministra, u njegove generale, njegove pomoćnike, da će oni znati i prepoznati kvalitetu hrvatske vojne industrije i koristiti je za nabavu veliki borbenih sustava. Dobro. Pitali ste me šta nas pitaju vani na tenderima, definitivno. Prvo i najosnovnije pitanje je da li ti snabdjevaš svoje oružane snage. Ako snabdjevaš, oni ti vjeruju. To je znak da si ti pod njihovom kontrolom. Ipak je vojni proizvod veći dodani proizvod. Proizvod veće dodane vrijednosti. Proizvod koji ima jaču kontrolu. Proizvod koji je po razno raznim sustavima, NATO sustavom, civilnim kontrolom itd. itd. Bez snabdjevanja oružanih snaga, mi nemamo šansu dobiti inozemne poslove. Kakva je situacija sa novcem iz Brisela? Dakle, ovdje govorimo o obrambenoj industriji. Vi proizvodite proizvod koji spašava ljudske živote. Može li se on na neki način natjecati za sredstva iz Europske unije, za briselske fondove? Pa, u svakom slučaju, ovdje je premijer u svom uvodnom izlaganju rekao jednu stvar koja je točna. Stvara se, naime, 7. lipnja ove godine, Europska komisija je objavila, priopćila javnosti, da se stvara Europski obrambeni fond za obranu sposobnosti sigurnosti na Europu. Taj fond je, čuli smo, težak oko 5,5 milijardi na godinu. Taj Europski fond ide u dva smjera. Prvo u smjeru istraživanja, puno smo danas čuli o tom istraživanju, i drugi u smjer razvoja i nabave. I sad zamislite ovo. Smjer istraživanja kreće već i ove godine, pa je tako alocirano za ovu godinu već oko 25 miliona eura. Do 2019. godine za to su predviđena sredstva od cirka 90 miliona eura, a do 2020. godine 500 miliona eura na godinu. To su sve bespovratna sredstva, što u pomorsko-ekološkom, što u vojnom segmentu. Što se tiče razvoja nabave, fond će se stvoriti tako da se povežu određeni klasteri i određene države. Znači, naša država se mora povezati sa određenim proizvodnjama strani i tako dalje. S kim bi se mi mogli povezati? S kim dobro surađujemo u vojnom smislu, u vojnoj industriji, odnosno obrambenoj industriji? Pa u svakom slučaju danas smo ovdje čuli prezentacije razno razne, a ja vidim veliko povezivanje, ono što je govorio gospodin Pavlin. Veliko povezivanje i mogućnosti. Zašto netko ne bi uložio u tvrtku Šestan Buš i napravio je 5 puta većom? Zašto neko ne bi uložio u nekakvu drugu industriju? Zato što će vam doći sutra i reći preselite proizvodnju u Kentucky, a ovdje ugasite radna mjesta. Šta ćete mu vi reći? Pa, slušajte, to će se vrlo teško dogoditi. Definitivno, mi svi smo vezani za... Da. Nije htio ugasiti, jel? Imali smo ponuda puno, trenutno imamo ponuda iz Amerike, imali smo ponude da nas kupe Indijci, ja to nisam pristao iz toga dijela jer je to obiteljska jedna firma i iz toga dijela jer sam emotivno vezan. Ja sam rastao sa našom hrvatskom vojskom. I tu se nije u pitanju da li ćeš ti biti, da će dobiti puno novaca. Pitanje je i ponos.
I u krajnjoj liniji, ovoga, ja ne znam šta će se dogoditi danas, sutra, preko sutra, ali u ovom trenutku ja želim biti vezan uz našu vojsku. Ja sam, evo, rastao s njome i to je tako. Gospodin Ćosić je imao u svojoj prezentaciji jednu priču. Mi se moramo, mi, proizvođači, želimo li dalje napredak, mi se moramo jako vezati sa akademskim znanjem. Mi naše industrijsko, inženjersko znanje moramo na neki način implementirati sa tim akademskim znanjem ako želimo iznjedriti nove proizvode, ako želimo se uključiti u nove trendove. Danas smo čuli Izrael koliko izdvaja za inovacije. Mi to nismo sposobni. Mi nemamo taj novčani financijski kapital. A niti nemamo dovoljno znanja. Upravo ti novi evropski obrambeni fondovi traže uključivanje tvog industrijskog znanja, te tvoje višegodišnjeg znanja, inženjerskog znanja, da se povežeš sa njime i da bi iznjedrio neki novi proizvod. Novi proizvod koji će definitivno štititi Evropu, novi proizvod koji će definitivno služiti mojoj državi, mojoj domovini za njezinu obranu. U krajnjoj liniji mi vidimo koje stvari se događaju. Evo, imali smo velike poplave. Sutra možemo imati nešto drugo, velike potrese i tako dalje. Svi se mi moramo uključiti, međutim, s ovim sredstvima koje danas imamo se ne možemo. S ovim znanjem koje možda danas imamo se ne možemo. Zato se moramo mrežiti, moramo to, ono što je gospodin Ćosić ovdje prezentirao, to je naša želja, to je želja svih nas, da iznjedrimo nešto novo, ali moramo implementirati njegovo znanje. Gospodine Kolak, evo čuli smo ovdje neke zanimljive teze o budućnosti razvoja obrambene industrije, dakle govori se o umrežavanju, povezivanju, izradi komponenti, govori se o fondu od 5,5 milijardi eura godišnje europskom, europska sigurnosna politika sad postaje prioritet zbog svih ovih događanja, od Ukrajine nadalje. Dakle, koje je tu onda mjesto Hrvatske? Gdje mi možemo naći svoje niše? Da se vratimo na te niše. Ja bih se malo vratio na ovo što je Alojz spominjao u svom izlaganju. I volio bi se vratiti u realnost. A ta realnost kaže da tržište određuje na koji način će se razvijati kompanije, na koji način će se razvijati industrije. Teško da će država ili, ne znam, sama puka želja da nešto napravite, promijeniti stvari. A tržište je takvo koje kaže tamo gdje je povećana potreba, tamo ima smisla graditi određene kapacitete i određene sposobnosti. I ovo što gospodin Šestan kaže, ja cijenim ovoga stav, nema prodaje kompanije, ali kad tad dolazi do određenih spajanja i to je neminovnost. Ne. Ja sam imao prilike 4 godine voditi firmu Docking, koja je jedan, ja bih rekao, od vodećih kompanija upravo u tom dijelu istraživanja i razvoja, koja je jako puno ulagala upravo u razvoj nekih novih sposobnosti, nekih novih mogućnosti, koja se jako malo mogla oslanjati na kapacitete hrvatskih oružanih snaga, jer oružane snage nisu imale potrebu za tim proizvodima, ali je stvorila referencu u svijetu i cijelo je vrijeme bila upravo u toj situaciji pritiska izvana za ulaskom u određena veća partnerstva radi toga da se osiguraju ti kapaciteti tamo gdje su oni i potrebni. I to su neki procesi koji su nezaustavljivi. Neće se zaustaviti pukom, željom ili gospodina Šestana ili ne znam nekog drugog da ovoga, to bude... Jeste ja vas dobro shvatio? Dakle, hipotetski, neka velika sila želi robotizirani stroj za razminiranje kojeg može padobranima spustiti u pozadinu i autonomno razminirati neko područje. I što to sad tu Hrvatska može napraviti? Kako se ona može... Ili, ne znam, govori se dakle o robotiziranim tenkovima koji istovremeno mogu gađati 10 ciljeva koji su očigledno budućnost obrambene industrije. Dakle, danas je potpredsjednik Vlade spominjao jednu od ključnih činjenica, ključnih smjerova kojim treba ići Ministarstvo obrane, a to je ulaganje u daljnje istraživanje, daljnji razvoj, ali ne razvoj sposobnosti za koje mi nemamo kapacitete razvijati. Razvoj određenih sposobnosti, razvoj određenih tehnologija koje su nišni proizvodi gdje mi možemo zauzeti svoje mjesto na svjetskom tržištu. Mi se ne možemo natjecati sa kompanijama, evo danas 100 puta spomenuto Lockheed Martina, ne znam, General Dynamicsa, ne znam, ST Kineticsa u Singapuru, ne znam, Nextera u Francuskoj. To su iluzije, znate, jako je teško, ja bih volio vidjeti da mi neko od vas da recept kako ćete se natjecati sa Lockheed Martinom. Ne. Nema šanse. Ne, mi moramo razmišljati o tome koje su to tržišne niše,
u kojem mi možemo, s obzirom na svoju tradiciju, znanje koje imamo, iskustvo koje imamo, dati određen doprinos. Primjerice, evo, spomenut ću jednu stvar, Damir je spomenuo danas u svom izlaganju ovoga bespilotne letjelice i da smo tu sposobnost imali još za vrijeme Domovinskog rata. Pa mi smo imali tu sposobnost za vrijeme Domovinskog rata i ja mislim da je tada u tom trenutku ono što smo mi imali, ono poznavanje te tehnologije, tih sposobnosti bilo, ja bih se usudio reći, evo tu je gospodin Sibata, na razini onoga što imao Izrael. Mi danas to nemamo zato što smo zapustili to daljnje ulaganje u istraživanje razvoja. Ali kad bi pronašli takve niše i u te niše dalje ulagali, dalje investirali kroz proračun Ministarstva obrane, ne znam, kroz ukupni proračun države, to su ciljana onda sredstva koja bi išla upravo u tom smjeru da na temelju spoznaja koje mi imamo, znanja koje mi razvijamo na FER-u, na strojarstvu, na ovom, možemo iskoristiti i u sinergiji sa državom onda stvarati ovoga neka nova rješenja. Dakle, svi govorite o toj visokoj tehnologiji, o razvoju, o ulaganju u inovacije. Gospodine Brliću, Hrvatska je bila nekad jednog znamenkastog broja država koja je mogla proizvesti podmornicu, je li tako? Ili možemo to i sad, ili smo to znanje zapustili? I što vi kažete na to investiranje u razvoj? Tko će uložiti cijelni novac u razvoj? Otkud može taj kapital doći? Što se može napraviti? Što se tiče samih podmornica, danas sad već malo teže se to može. Zapravo, znanje smo izgubili, otišlo je puno ljudi, što godine su učinile svoje. Tako da bi to sad trebalo biti ponovo jedno znatno ulaganje da bi se povratilo to znanje i odradio takav jedan posao. Što se tiče ovako velikih, odnosno značajnih proizvoda kao što su ratni brodovi, podmornice, gdje su zapravo tu veliki novci u igri, to su vam cijene ove, recimo, podmornice što smo mi za nje radili, proizvodili, to je ova podmornica klase Velebit, džepna podmornica duljine 20 metara, to vam je, znači, vrijednost 30 miliona eura, bez torpeda. To su ona znatno velika sredstva koja treba uložiti. Pitanje je da li se naša država ima novaca za nešto tako. Isto je pitanje sa ratnim brodovima. Evo, ovi ophodni brodovi, to je trebalo zapravo puno, jedno desetljeće da se zapravo ministarstvo odluči, država da skupi novac da se ide u to ulaganje. Do, što možemo onda? Možemo li remont NATO brodova organizirati? Vi radite dakle danas de facto u Divu, odnosno u Brodosplitu. Kako dovesti jedan američki razarač i napraviti remont u Splitu? Pa to se može, to nije problem. Znači, Viktor Lenac to radi, on remontira uredno ratne brodove američke. Znači, to mogu i druga naša brodogradilišta. To je, recimo, jedna lakša i jednostavnija razina posla od ovog razvojnog. To je, Ali ovo, znači, što se tiče tih stvarno velikih brodova, tu trebaju značajna sredstva za razvoj. To bi trebalo, počevši od studije izvodljivosti, idejnih projekata, predprojekta, onda ispitivanja u bazenima, do granje prototipa, onda to strašno puno košta. Imamo bazen onaj u Brodarskom, još uvijek radi? Da, to još uvijek za radi. Za kupanje, plivanje ili baš za testiranje? Pa, koliko ja znam, to još uvijek radi, testira se, ali evo, znači, tu bi nam trebalo pomoć kolegama u Brodarskom institutu još dodatno uložiti, investirati, država pomoć da investira u to. Država bi trebala, po meni, naručiti još dodatno nekakva ispitivanja drugih ratnih brodova, ispitivanje serija nekakvih. To sve može Brodarski institut odraditi, to je sve radio prije 30 godina, 40, zašto ne bi sada? Ljudi su još uvijek tamo. Dobro, gospodine Pavlin, vraćamo se opet na ulogu države. Kako vam država može pomoći u izvozu ili stvarno vrijedi ona, samo vi nemojte pomagati, kao onaj ministar što se ustao, pa smo iz zadnjeg reda to poručili poduzetnici. Samo nam nemojte ništa pomagati. To je, nažalost, to je kod nas često bilo baš tako. Samo nemojte ništa pomagati, jer je bilo primjera možda i previše kad se država pomagala, nazovimo to tako, da je to završilo katastrofalno. Da ne govorim svoj najnoviji primjer gdje je država upucala milijarde i milijarde, pa tek ćemo početi osjećati posljedice. Ali moramo biti realni, u vojnoj ili u toj obrambenoj industriji država je važan faktor.
ne samo u obrambenoj industriji, u bilo kojoj industriji država je važan faktor. I nije pitanje da li država treba pomagati. Dogod imamo nacionalne države, države će pomagati, to im je dužnost. Pitanje je kako. Znači, a tu mi nekako čini mi se da razmišljamo kao da još živimo u 20. stoljeću. Vrijeme je prošlo dalje. Mi ovdje stalno kukamo, država bi trebala, ne znam, da li je to, pa imamo dvojbe, da li je to hladni pogon, da li će uložiti u brodarski, da li će uložiti ovdje, da li ćemo izgubiti neke kapacitete. Država nigdje nije dobar gospodar. Novinari neki puta možda i potenciraju neke stvari, gle, mi da imamo brodarski institut, mi bi onda imali jedan brod. Ma mi moramo biti realni, jedan brod nije problem. Može država lupati, ne znam, novcu brodarski za jedan taj brod, oni će obaviti svoje ispitivanje tog broda za mjesec, dva dana i šta ćemo onda imati? Priču kao u turizmu, radimo dva mjeseca, 10 mjeseci, gledamo šta ćemo i kako ćemo. Znači, to nisu poslovi. Moramo pogledati kako to rade pametne države. Pametne države ne daju uvijek novce, iako je tu je stvar. Pametne države daju ovako što je sada naša država napravila, promovira proizvode, ne financijski. Ona je kupila naš proizvod, kacigu i tako dalje. Kupila je za novce u nekim realnim tržišnim uvjetima. Ključno je da nije kupila proizvode koji ne valjaju, jer bi time samo pomogla nesposobnosti firme koje doista ne mogu opstati na tržištu. Kupila je kvalitetne proizvode, kupila ih je povoljno i promovira ih. To su načini pomaga državi. Ne uvijek samo novci, novci, novci. Država neće ulagati u razvoj, odnosno uložit će koliko ima novaca. Hrvatska nema novaca i vrlo će malo uložiti u razvoj, bez obzira što ovdje mi mogli reći, bez obzira što ovdje ko mogao reći. Neće uložiti u razvoj, zato jer jednostavno nemamo novaca. I to zaboravimo, tu priču, to će biti vrlo mala sredstva. I to će otići prema fakultetima i tako dalje. Ovo drugo sve će biti simbolično. Koliko mi imamo te naše znanosti sve skupa koristi, tu bi trebalo napraviti jednu dobru analizu. Ali gdje država može pomoći? Pa evo, mi smo ovdje, gospodin Šestan i Presu. Postoji 500 milijuna godišnji fond za obrambenu industriju. Za obrambenu i sigurnosnu industriju. Gdje država može pomoći? Pa nas je naša država praktično odrezala tih fondova. Zašto? HSPDU, Šestan. Ne mogu dobiti nikakvu financijsku pomoć, ne samo od Hrvatske države, nego ni od Europske unije, zato jer neko je to proglasio vojnim proizvođačima i vojni proizvođači nemaju potpore. Reću sada primjer HS Produkta. Mi ne možemo dobiti niti od Europske unije, niti od naše države, to možete pogledati u zakonima pomoći, nikakvu subvenciju, ništa što država daje, makar imamo rezultate i zaposlit ćemo, imamo nove tehnologije, multiplicira se efekt više nego puno tih firmi ovoga u Hrvatskoj, ali jednostavno neko ne se svrsta u vojnu industriju. Što vas treba samo preimenovati iz vojna u obrambena industrija da uđete u drugu? Pa nije to samo, nije baš to tako jednostavno, ali postoje, klaster konkurentnosti dao jasne smjernice. Ako u Europskoj uniji tretiraju firme slične kao što je to naše, ili recimo još i bolji primjer Šestana, ako njih ne stavljaju u tu nišu vojne industrije i ako im omogućavaju da nešto rade, pa zašto onda mi moramo biti veći poput pape? To je Hrvatskoj česta ovoga stvar. I često se pokrivamo sa tom Europskom unijom koja neke stvari ne traži od nas. Reću drugi primjer. Čekajte, HS Produkt danas radi oružje. Ajmo čuti komentari od potpredsjednika vlade na ovo, da vam odgovori iz prve. Mada, nije tu samo da je svi kao potpredsjednik vlade, to je već odavno bilo rješeno. Dobro, ali sad kad javno kaže, pa će to onda mediji prenijeti, znači, pa onda možda i premijer pročita. Znači, tu je sinergija više ministarstava. Pitanje je koliko te neke informacije dolaze do ministra, do predsjednika vlade. Znači, jer uvijek to može zapesti na drugom, trećem nivou. Pitanje je kako ko tumači pravila Europske unije. A u konačnici, znači, treba uključiti u više ministarstva i o tome se da ovoga u konačnici klaster hrvatske konkurentnosti upućivao službene neke zahtjeve u vezi toga. Potpredsjedniče, dakle, je li ovdje u pitanju samo terminologija? Ljudi su vojna industrija, pa na neki način napravi... Nije tako jednostavno, ali dobro. Veliki dio je tu. Kako mogu doći do sredstava? Slušajte, mi svi skupa imamo lesson learn, ovo što stalno govorimo, naučene lekcije. Danas je 2017. godina. U povijesti je bilo što je bilo. Trebamo se svi skupa fokusirati na budućnost i gledati upravo i kroz ovu konferenciju, kroz zajedničke sastanke, aktivnosti, kako upravo učiniti sve da naša hrvatska obrambena industrija se razvija, snažnije da se razvija. Vidimo svi skupa da imamo potencijal. Jasno da tu svaki ima odgovornost u tome dijelu. Mi vidimo da je sve se vrti oko tržišta, stvari su na tržištu, da mi moramo se natjecati
i svi skupa da u tom natjecanju da moramo ostvarivati te rezultate. Evo, vidite da mi smo vrlo otvoreni i ja vjerujem da sigurno u ovom prostoru koji je sada ispred nas, da ćemo kroz upravo i kroz ovu konferenciju, kroz puno tih nekih sastanaka, aktivnosti, učiniti sve da naši poduzetnici, da se hrvatska obrambena industrija razvija i u tom dijelu, kao što smo vidjeli na primjeru Izraela. Nama treba, znači, Ministarstvo obrane mora biti baš ključan partner, saveznik, još više nego ikada prije hrvatskoj obrambenoj industriji i hrvatska vojska da se razvijaju na pravi način. I zato jedan dobar je primjer, kao što smo čuli od gospodina Željka, promocija, sudjelovanje, ovo što smo rekli, ono što mi kao hrvatska vojska danas, znači sudjelovanje hrvatskih vojnika u misijama, operacijama, okviru UN-a, NATO-a ili Europske unije. I evo, vidjeli smo i primjer tog sudjelovanja i jučer, odlazak naših vojnika prvi put, naoružani u potpunosti, oni će tamo biti sa svim drugim vojnicima i vjerujem preko te promocije da sigurno jedan od primjera kako, vjerujem, iza toga mogu doći možda neki konkretni poslovi, ugovori za HS Produka i za druge proizvođače opreme. Hvala vam lijepa za sada. Ovo je dakle zamišljeno kao interaktivna konferencija, slobodno dignite ruku. Evo, general Lucić se javlja. Dakle, ustanite, predstavite se, adresirajte pitanje, slušamo vas. Pozdravljam sve prisutne, umirovljeni načelnik glavnog stožera, sudionik izgradnje hrvatske obrambene industrije od 1991. godine. Ovdje se danas govorilo o ulozi države i privatnog sektora. Samo nekoliko riječi o tome. Pouzdano, ovdje svi prisutni privatnici, proizvođači znaju, i to je rečeno, kako je Ministarstvo obrane bilo inicijator i dapače kako je podupiralo mnoge proizvodnje u početku, i pitanje je da li bi te proizvodnje bile razvijene bez inicijalnih sredstava Ministarstva obrane. Znači, uloga države je nezamjenjiva. Veoma često ćemo u medijima raspravljati o tome koliko je država bitna i da li treba sve prepustiti privatnom sektoru. Točno. O tome se može raspravljati, međutim, samo treba postaviti pitanje da li ćemo raspravljati o tome u vrijeme mira ili u vrijeme kriza. Kada se dogode krize, tada se sve države zatvaraju, svoje resurse čuvaju i nema tržišta. A ovdje je gospodin Kolak spomenuo, tko se jednom opekao, taj se boji opeći drugi puta. Vidite, mi se jesmo jednom žestoko opekli i onaj tko se opekao pa nije imao streljiva za brigadu, recimo imati puške, a ne imati streljivo. Postoji narodna poslovica, znate, prazne puške se boje dvojica. Samo ću spomenuti, znači, dva segmenta. Pouzdano se država mora poticati razvoj i određenih industrija koje su garancije opstojnosti države i u tom slučaju se ne može postavljati pitanje tržišnih vrijednosti. Dva momenta, evo ističem. Imunološki zavod. Ovdje stariji se sjećaju epidemije velikih boginja i na području Jugoslavije, kada je zavladao strah. Kada se pojave epidemije, tada više nema vremena za razvoj cjepiva, a svaka država svoja cjepiva tada čuva za sebe. Kada se dogodi kriza, svaka država svoje glavne resurse drži za sebe i stoga bih apsolutno podržavao ministra obrane, ministra policije, koji su vrlo kvalitetno i pripremili ovu konferenciju, ali mislim da sa svojom politikom vode u tome pravcu, da država potiče razvoj onih vojnih potreba koje su nužnost i garancija da će hrvatska država opstati za vrijeme kriza. Hvala. Hvala vam lijepa. Generale Krstičević, šta je ovo? Svi vas vole, svi vas hvale ovdje. Ja čekam neke disonantne tonove. Dakle, slobodno se javite sa pitanjima i sa komentarima. Idemo prema kraju. Slušam vas, gospodine Šestan. Dajte. Zato ste tu. Gospodin Pavlin je nešto napomenuo
šta, kad je u pitanju nekakva smetnja. Naime, od ovih 50 proizvođača koji su izvoznici, velika većina više nisu vojni proizvođači. To su proizvođači roba drugih ili više namjena. Možda osim HS produkta. Htio bi sad nešto pojasniti. Koja su nama opterećenja, koja su nama ograničenja ovdje u Hrvatskoj? Naprimjer, mi smo se javili, pošto proizvodim opremu za policiju, za zaštitarske tvrtke, tvrtke koje se bave razminiravanjem, za gorsku službu spašavanja, za hitnu medicinu i tako dalje. Znači, mi više ne proizvodimo vojnu kacigu, nego kacigu više namjena. Dual use. Dvojnu namjenu. Mi smo se javili ovdje putem nekih programa našeg ministarstva gospodarstva, a na temu istraživanja i razvoja, upravo te multifunkcionalne kacige koja ima više namjenu. Tu smo prihvaćeni. I tu nema problema. Dakle, prošlo je. To će proći. Istraživanje i tako dalje. Problemi nastaju kroz druge poticajne okvire, kao tematskih ciljeva. Recimo konkurentnost poduzetništva. Mi ovdje tvrdimo da se ne može sufinancirati ili financirati vojni proizvod. Što uopće nije točno. Danas smo ovdje čuli, a i Evropska komisija novim tim obrambenim fondom upravo potiče ulaganje u neke vidove dvojne namjene, ali i u vojnu. Znači, kod nas mi još ne razumijemo dovoljno i tu radimo malu smetnju. Tu nama je potrebno, prvo, totalno razumijevanje ministarstva gospodarstva, razumijevanja ministarstva obrane, ministarstva unutarnjih poslova i opće institucija našega društva. Znači, mi prelazimo u proizvodnju više namjenske robe. Na istim strojevima, isti ljudi, pod istim krovom, radimo proizvode više namjena i nije točno da se to ne može financirati. To je htio reći gospodin Pavlin. Znači, mi smo prerasli u neke druge proizvođače. I sama tema današnje konferencije nije tema vojna industrija, nego obrambena industrija. Vojna industrija je samo jedan segment obrambene industrije. Ove programe nacionalne sigurnosti, što je proveo naš ministar obrane, naš potpredsjednik vlade, jako se namučio da je dokazao ljudima da mi svi moramo biti u funkciji obrane države. Tako se i naša industrija jednostavno pretvara u nešto drugo. I nije točno da se nas ne može financirati zbog toga što se pod krovom 6 ambuša radi kaciga za vojsko, ali se radi i za 5 drugih namjena. To je htio objasniti gospodin Pavlin. Znači, mi moramo promijeniti mišljenje i teme. A Evropska unija upravo financira te dvojne programe. Dobro, za kraj, gospodine Nekiću, dajte mi neke konkretne primjere razvoja novih proizvoda. Ovdje smo dakle čuli za jurišnu pušku, za bacač granata, za kacigu, za ophodni brod. Koje još niše, što bi se još moglo organizirati, gdje bismo mogli napraviti neki proboj, biti konkurentni? Pa vidite, ukoliko se nađe tržišni interes, to je nešto što je spominjao gospodin Kolak, što je vrlo važno. Hrvatska, i ukoliko Hrvatska država pruži potporu, a ona će je sigurno biti spremna pružiti, Hrvatska može proizvesti puno stvari. Znači, kad govorimo o strateškim stvarima, nije težina strateška u tonama ni u volumenima. Hrvatska ne može proizvesti avion. Drugo, sve, skoro sve može. Znači, u mornaričkim sredstvima ratne brodove do 120 metara dužine. Uljanik u Puli ima stoljetnu tradiciju. Utemeljen je kao vojno brodogradilište. Još uvijek ima navoz dugačak 100 metara koji može sutra početi bilo koju vojnu brodogradnju. I za Hrvatsku državu, i za Evropsku uniju, i za bilo koga. Znači, potrebno je biti budan, potrebno je raditi marketing, potrebno je osluškivati potrebe zajednice u kojoj se nalazimo, Evropske unije, NATO-a, i nije isključeno u trenutku kad vojna brodogradilišta i civilna brodogradilišta u Europi
su već nestala i zatvorena su, nije isključeno da se tu pojavimo. Argument više je održavanje zapovjednog broda američke mornarice. Ne bi ga poslali u neku zemlju gdje nema primjerene tehnologije, sigurnosti, znanja i svega ostalog. Što se tiče kopnene vojske, Đuro Đaković je nedavno prenio tehnologiju i proizveo oklopni transporter. Oklopni transporter je prije 20 godina je proizvodio tenk. Koliko god Đuro Đaković nije više toliko tehnološki i po ljudima moćan kakav je bio prije 20 godina, ali u slučaju tržišne potrebe on može napraviti jako puno. Znači, postoje mnoge zemlje, puno veće od Hrvatske, industrijski jače od Hrvatske, kojima bi bio problem prenijeti tehnologiju i proizvesti transporter. Bio bi im veliki problem. I mnogi su me u svijetu čudom gledali kad sam im rekao da je Đuro Đaković u potpunosti prenio tehnologiju i proizveo vozilo od finske tvrtke Patria. Pa ipak je izraelski konzorcij dobio opremu one borbene dobro, stanice. Dobro, znate, Ministarstvo obrane ima pravo i oružane snage imaju pravo odabrati svako sredstvo. To nema pravo niko, ni agencija ALA, ni, znači, naši vojnici, glavni stožer je taj koji ocjenjuje interoperabilnost stvari, Ministarstvo obrane, znači, gleda se kvaliteta, gleda se cijena i tu negdje gledaju se još... Cijena je bila sporna, nije kvaliteta. A čujte, znači, to je pravo oružanih snaga i Ministarstva obrane da izaberu svaki proizvod. I onaj koji puca i onaj koji zapovjeda, on mora biti uključen u odabir, on ne bira uvijek, ne bira isključivo, ali je njegov glas vrlo važan. I ja bih još htio završiti. Znate, strategija je nekad u malim stvarima. Bog se nekad krije u detaljima. Povijest ratovanja nas uči. Vojske koje su imale bolje lukove i strele sa jačim dometom su pobjeđivale. Puška koja ima bolji domet i koja je preciznija na većoj daljini je strategija. I to je strategija. Ja vas uvjeravam, proizvesti pušku može, prvoklasnu pušku u svijetu proizvodi manje od koliko ima prstiju na jednoj ruci zemalja. Znači, postoje tri kvalitetne puške u svijetu proizvedene po novim tehnološkim principima. Jedna od njih je Hrvatska. Zemlje Evropske unije, mnoge, gdje je nastala industrija, ja neću nabrajati imena, ja nikad ne volim govoriti o imenima, nisu uspjele... Ja sam novinar, ja samo imenim. A, vi ste... vi ste novinar, ja bih volio biti, ali nisam. Znači, mnoge industrijski razvijene zemlje nisu uspjele proizvesti pušku. Mi smo je uspjeli proizvesti. Ja vas uvjeravam da je to i strateški i značajan i kompleksan sustav. Znači, ima zemalja koji proizvode rakete koje lete 4 puta brže od zvuka, kroz nekoliko vremenskih zona i pogađaju bunkere. Ali ne mogu napraviti dobru pušku. Evo. Dobro. Gospodine Kolak, vi ste tajnik Vijeća za domovinsku sigurnost. Dakle, radite između ostalog na tim strateškim pitanjima. Ajde da čujemo vašu završnu riječ upravo možda u tom smjeru prema našoj nacionalnoj sigurnosti. Ja bih se volio nadovezati u ovom kontekstu i na ovo prethodno pitanje u kom smjeru dalje. Ne? I rekao bih da to sad nije pitanje na filozofskoj razini i pokušao bih ga konkretizirati. Znači, ne trebamo mi daleko gledati, dovoljno je pogledati dvije svjetske vele sile i vidjeti što oni rade. Ne? I ono što bih istaknuo, recimo, kao jednu od onih niša o kojima smo danas, koje smo danas spominjali, govorili, a opet gledajući na sposobnosti koje u ovoj državi imamo, na ljudski potencijal koji imamo, istaknuo bih pitanje robotizacije i autonomije. To su dvije stvari koje neupitno dolaze. Robotizacija i autonomija. I autonomija. Šta znači, terminatori su budućnost ratovanja?
Ajmo malo manje ovoga u ovoj filmskoj domeni, ajmo se ovoga vratiti nazad u stvarnost, ali to je nešto što je danas već prisutno u svijetu i ja ne znam koliko ste imali ovoga prilike pratiti ono što rade, što je radila recimo Ruska federacija sa svojim čitavim nizom robotskih vozila tipa Uran ovoga, i njihova primjena čak i u realnim uvjetima. Ono što rade oružane snage Sjedinjenih Američkih Država kroz proces razvoja autonomnih sposobnosti. Znači, te autonomne sposobnosti govore o tome da ćemo sutra imati strojeve koje će imati definirane programe, definirane taskove, zadaće i obavljati ih neovisno o posadi, neovisno o bilo kakvom operateru koji bi njima upravljao. To su smjerovi kojima će se dalje ići, ali koji traže sasvim drugačija znanja, sasvim drugačije tehnologije i nešto što možda i mi možemo sa znanjima koje razvijamo na ovoj akademskoj razini, nešto u čemu možemo sudjelovati. A ne kažem to bez veze, kažem to na temelju iskustava koje smo imali u Dokingu, sudjelovaću u određenim projektima zajedno sa američkom vojskom, upravo na tragu razvoja autonomije naših strojeva na daljinsko upravljanje. I ono što ste vi u jednom svom pitanju usput spomenuli, da, upravo su takvi zahtjevi prije nekoliko godina dolazili prema nama. Razvijte nam sustav koji ćemo baciti negdje ovoga na plažu i koji će autonomno razminirati cijelo to područje bez ikakvog ovoga upravljanja sa strane operatera. To je nešto što dolazi, to su tehnologije koje dolaze, u kojima moramo razmišljati i usmjeriti naše ljude u akademskom svijetu da daju svoj doprinos i da se povežu sa kompanijama koje dalje razvijaju te sposobnosti ovoga na novim tehnologijama. Kažu da je u našoj vojsci najveća komparativna prednost ta što smo tijekom Domovinskog rata iskušali razne sustave, što imamo prije svega kvalitetne ljude koji su na kraju krajeva dobili rat. A evo još jedan bivši načelnik glavnog stožera upravo u tim ratnim vremenima, Pavao Miljavac, želi nešto komentirati ili pitati. Ustanite da vas vidimo, slušamo vas. Hvala vam lijepo. Evo, možda moj mali doprinos, nisam se mislio javljati, ali eto, ponukan ovim raspravom, dva iskustva ću dati. Dakle, i kao bivši ministar obrane, bivši načelnik glavnog stožera i general zbora. Gledajte, 99. godine mi smo imali tri vrlo kvalitetna ugovora sa Ministarstvom obrane države Izrael. Radilo se prvo o upgradingu MIG-a 21 na najmoderniju tada C varijantu elektronike u F-16, ali je ugovor bio takav da naši stručnjaci iz Zrakoplovno-tehničkog zavoda odu i zajedno sa izraelskim stručnjacima rade MIG, dakle, u Izraelu. Nakon toga Izrael ulaže $20 milijuna u Zrakoplovno-tehnički zavod u Zagrebu, šalje svoje stručnjake i naše stručnjake i radi se centar za praktički upgrading borbenih zrakoplova, ali isto za tehničke servise i civilnih zrakoplova, jer su prepoznali da postoji ogromni potencijal, dakle, bilo je ljudi, bilo je veliki prostor, bila je infrastruktura. To je bio jedan projekat. Drugi projekat je bio Đuro Đaković. Za Đuro Đakovića je bilo predviđeno da će se raditi na bazi TNK M84, radit će se haubica 155, zajedno sa izraelskim stručnjacima. I treća stvar, radi se o VHS-u, i dopremljena je puška. Iz Izraela mi smo ju testirali u gardijskim brigadama i treba ići zajednički projekat sa VHS-om, dakle, izraelske puške jedne. Međutim, oni su krenuli samostalno i razvili su, dakle, svoj projekat samostalno. Dakle, to su bila tri vrlo važna i vrlo interesantna projekta. Međutim, pali su, ono što želim naglasiti, a to je, dakle, došlo do izbora, promjene vlasti i jednostavno ministar, neću imenovati, otišao je tamo, rekao da on ne vjeruje vladi i ti su projekti pali. Dakle, vrlo kvalitetna suradnja je trebala ići. To je jedan dio. I drugi dio, gdje država mora se uključiti i pomoći. Evo, tu je direktor, ja osobno sam i prijatelj i znam, dakle, vlasnike HS produkta, pratio sam ih još kao i zapovjednik, znači, operativne zone Karlovac, jer su oni to razvijali u Karlovcu, prije svega pištolj. I oni su došli, mislim da je bila 98. godina jesen, vrlo velike probleme. I oni su se, ja moram to reći, privatno su došli kod mene doma i zamolili su mi da li mogu pomoći. Dakle, tada kao ministar obrane, legalno sam imao pravo, dakle, odlučiti o nekim stvarima bez nekakvih javnih natječaja i tako dalje, tada je to zakon omogućavao. Ja sam donio odluku, mi smo kupili, mislim da je blizu 4 milijuna kuna je bilo pištolja.
Dali smo ostale 3-4 vrste pištolja marki koje smo imali, dali smo Ministarstvo unutarnje poslova i zamijenili smo te pištolje i njima pomogli. Nakon toga, koristeći dobre veze sa Ministarstvom obrane, odnosno prije svega veleposlanikom Montgomeryjem, uspio sam im nakrenuti da dođe, znači Springfield, jedno od najstarijih, najpoznatijih, dakle, i proizvođača, ali isto tako i trgovaca u Sjedinjenim Američkim Državama, sklopili su ugovor i, eto, na sreću razvili jedan od najboljih, prije svega, pištolja, a nakon toga, boga mi, puške. Tako da, eto, možda da nije bilo te pomoći, pitanje kako bi završili. Jer stvarno, razvoj tog pištolja je trajao jako dugo. Konačno su dobili dobar pištolj. Evo, to je moje iskustvo i hvala vam lijepo. Hvala vama na komentaru koji ste nam dali. Dame i gospodo, imamo još jedno pitanje iza. Ajde, idemo onda kratko samo, a onda ćemo krenuti na ručak. A, imate već mikrofon, slušam vas, izvolite. Ja se zovem Jasna Frajtić, studirala sam i doktorirala u Norveškoj. Radila sam ratne projekte marketinške, moje područje je marketing. Malo bliže mikrofon stavite. Molim, pardon, ne čuje me se, jel? Dobro. Neću govoriti o tom što sam se radila, imate me na YouTube-u pod Alternativa danas, prema tome to nije bitno, nego sam htjela nešto drugo reći. Slažem se apsolutno da moramo razvijati našu domaću vojnu industriju i obrambenu industriju. Međutim, postoji jedna stvar. Mi ne možemo biti autarhična država. Ni jedna autarhična država u povijesti svijeta i vijeka nije uspjela. Imam 3 magisterija i 1 doktorat. Mislim, od toga imam jedan iz političkih znanosti i diplomacije i 2 magisterija iz ekonomije i 1 doktorat iz ekonomije u Skandinaviji. I tu. I vratila sam se odmah u Zagreb. Nisam ostala gore, mogla sam, ali nisam. Možda dodamo na konkretno pitanje za našeg analista? Ne, konkretno mene interesira. Zašto mi ne povežemo se više sa svijetom? Jer šteta je da trošimo toliko velika sredstva koja nemamo, jer ih nemamo, to moramo biti svjesni svi gospodo draga, na razvijanje samo naših ovih ili onih oružja, ili ovih ili onih podmornica, ili ovih ili onih brodova, to nije dobro. To nije dobro, jer ćemo se uvaliti u kredite i ćemo biti opet u minusu, jer neće biti ničega. Eto, to je moj stav. Eto, ja bi završila. Hvala vam lijepa, više bio komentar nego pitanje. Možda za sam kraj, kratki komentar Igora Tabaka, vojnog analitičara, koji se ovom sigurno nije nadao, a mikrofon radi. Čuli smo puno toga danas, hrvatska obrambena industrija kao brend. Ajde, vaš je jedan opći komentar u 3 rečenice, kakvi su nam potencijali i u kom smjeru će se to kretati? Pa, poštovanje, dobar dan. Pa, potencijali su definitivno veliki, mislim, to se jasno vidi. Druga je stvar, što mislim da je danas tu načeto na par mjesta, pitanje je među ostalim i koordinacije. S jedne strane, državne koordinacije, dakle, tu se je spomenulo Ministarstvo gospodarstva, s druge strane, čuli smo, recimo, jasno je da Ministarstvo obrane tu nosi ovu granu, ali s druge strane, to nije, dakle, MORH, Ministarstvo obrane Republike Hrvatske, nije jedini dio sigurnosnog sektora. Kad pogledamo Ministarstvo unutarnjih poslova, koje je duplo veće, koje je proračunski jače, bilo je govora, ako sam dobro zapamtio, 9000 pištolja, 1000 pušaka. Ako čovjek danas pogleda novine, vidi se problemi s tekstilnom opremom. S druge strane, vojska ima vrlo lijepo rješeno pribavljanje, izradu, razvoj odora i tih stvari. Dakle, tu očito postoje i s ove javne strane nekakve neusklađenosti među resorima koje bi zapravo bilo zgodno i korisno izravnati. A otvorile bi mogućnost da u krajnjoj liniji cijela ova branša ima širu potporu. Dakle, da ne ovisi samo o jednom ministarstvu, o jednom odsjeku proračuna, o jednom, da velim, ministru koji ih promovira. To je, čini mi se, jedna perspektiva koju treba uzeti u obzir. Hvala lijepa na ovom komentaru. S njim ćemo završiti ovu našu raspravu. Da, čuli smo to između ostalog i od ministra unutarnjih poslova. 26000 policajaca, ako se ne varam.
9000 pištolja, 1000 jurišnih pušaka, jedna ozbiljna narudžba koja će sigurno razveseliti gospodina Pavlina. Dame i gospodo, pozdravimo naše paneliste. Bio je to panel Hrvatska obrambena industrija kao brend. Ivica Nekić, Željko Pavlin, Alojz Šestan, Mislav Brlić, Gordan Kovak. Ono što slijedi je ručak u hotelskom restoranu i prilika za nastavak rasprave u malo neformalnim uvjetima. Hvala vam i doviđenja do sljedeće prilike.